Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj jako, jako dugoj epizodi od 2,5 sata obradit ćemo cijelu Hrvatsku u 19. stoljeću. Odnosno, ovo je zapravo video u kojem sam ja došao i spojio 5 manjih videa, 5 različitih tema, svaka otprilike po pola sata, kroz koje smo mi i koje sve zasebno možete pronaći na YouTube kanalu. Ali u ovom videu da sve imate na jednom mjestu i da zapravo cijelu povijest Hrvatske u 3. razredu gimnazije možete obraditi odjedno. Znači, otprilike Hrvatske imate 2,5 sata za obrađivanje. I sve i svu tu hrvatsku zapravo povijest pratimo u 19. stoljeću. Za početak krećemo sa hrvatskim narodnim preporodom koji pratimo zapravo tamo od 1790. pa sve do 1848. godine. Onda nam dolazi dio o proljeću naroda u Hrvatskoj, odnosno o revolucionarnim zbivanjima na prostoru Hrvatske, koje pratimo Hrvatsku za vrijeme revolucija, za vrijeme proljeća naroda, 1848. na 49. Zatim nam na red dolazi Hrvatska od 1848. pa sve do nagodbe. Tu ulazi i Austro-Ugarska nagodba i Hrvatsko-Ugarska nagodba. Nakon toga nam dolazi posebna lekcija o Hrvatsko-Ugarskoj nagodbi i za kraj ostaje nam Hrvatski nacionalni pokret. To su sve teme koje su obilježile hrvatsku povijest u 19. stoljeću, a ovo je jedan poprilično dugačan video koji govori o svima njima. Vidjet ćete da zapravo svaka ta lekcija započinje sa dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti, ali kažem, to je zato što su to sve zapravo videi za sebe koje možete pronaći na YouTube kanalu i ja ću se potruditi da na svakom od tih videa zapravo onda gore možete stisnuti ok, to je taj video, sad želim samo njega pogledati. Kao što možete vidjeti na ovoj naslovnoj stranici Hrvatska u 19. stoljeću su više manje sve osobe koje su obilježile našu povijest. Tu su Ban Jelačić i onaj Sabor, ultra popularni, poznati, Eugen Kvaternik, Stjepan Radić, Ante Starčević, Ivan Kukuljević-Sasinski, Eugen Kvaternik, Josip Juraj Strossmayer, znači svi su tu. Tako da, evo, nadam se da ćete uživati u ovom videu, jako je dugačak, ali mislim da je fora tako spojiti cijelu hrvatsku povijest u jedan video i zapravo samo pokazati koliko se povijesti u Hrvatskoj dogodilo unutar 100 godina. Znači, 2,5 sata povijesti se dogodilo unutar svega. Naravno, šalim se, to je skraćeno. Tako da, nadam se da ćete uživati. I obavezno stavite like, pretplatite se. A sad uživajte u 2,5 sata najbolje povijesti. Naravno da je riječ o hrvatskoj povijesti. Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prolazimo kroz hrvatski narodni preporod. Malo smo preskočili bili ovu temu i u sklopu revolucija 1848. na 49. smo obradili ta revolucionarna zbivanja koja su se događala u Hrvatskoj, Ban Jelačić i tako to. E, sad se malo vraćamo u povijest i bavimo se jednim dosta zapravo dugim razdobljem, jer nećemo promatrati samo hrvatski narodni preporod, već ćemo pratiti i predpreporodno doba koje otprilike počinje na kraju 18. stoljeća, tako 1790-ih, 80-ih započinje i traje do 1830. a onda od 30. mi smatramo da počinje naš hrvatski narodni preporod. Ovo je odličan video i za učenike koje zanima povijest i za učenike koje zanima hrvatski jezik, jer ovo je jedna vrlo, vrlo bitna lekcija u povijesti hrvatskog jezika, tako da ako idete na natjecanje iz hrvatskog jezika, ovo će vam zapravo dobro doći, a mi, nas koje više malo zanima povijest, također ćemo razmatrati ovu temu iz nekog političkog aspekta. To je ono što nas najviše zanima, uglavnom.
Pa možemo započeti, kao što sam rekao, prije samog preporoda bitno je obraditi predpreporodno doba. Preporodne se ideje i u Hrvatskoj pojavljuju krajem 17. i početkom 18. stoljeća. Zbog stoljetne političke razdvojenosti hrvatskih zemalja nije se uspjela razviti nacionalna svijest. Znači, mi u Hrvatskoj imamo jedan problem, a to je bio da zapravo sve te hrvatske zemlje, a hrvatske zemlje su uglavnom Slavonija, Hrvatska, Istra, Dalmacija. To su vam četiri glavne hrvatske zemlje, tako velike cjeline, da sad ne ulazimo u detalje. E, pa kod njih je bio problem što su one uvijek tijekom svoje povijesti nikad nisu bile, osim u Hrvatskom kraljevstvu naravno, nikad nisu bile zajedno. Pa i Slavonija je bila pod Osmanlijama, pa je Hrvatska bila pod Austro-Ugarskom, pa su Dalmaciju Mlečani jedno vrijeme, pa su i Osmanlije držale, pa sad ćemo vidjeti da će Francuzi doći. Znači, veliki zapravo problem je to što nikad nije bilo sve skupa. Također, veliki problem bilo nepostojanje standardnog književnog jezika kojim bi se mogla povezati razjedinjena hrvatska područja. Preporodni pokret u Europi, pa tako i u Hrvatskoj, smatrali su jezik bitnim obilježjem novih nacija. Zato su prvi preporodni pokušaj bili usmjereni prema postizanju jezičnog standarda. Zagrebački biskup Maksimilijan Vrhovac još je 1794. godine pokrenuo tiskaru i počeo objavljivati knjige na hrvatskom jeziku. I karlovački trgovac Josip Šipuš u svojem dijelu Temelj žitne trgovine istaknuo je da je potrebno imati standardni jezik. Maksimilijan Vrhovac, zagrebački biskup, zvuči vam možda poznato, jer Maksimilijan Vrhovac je osoba koja je bila zadužena za izgradnju, odnosno njegova ideja, bila izgradnja parka Maksimir. Maksimir zapravo znači Maksimilijanov mir, skraćeno Maksimir. Znači prema njemu, prema Maksimilijanu Vrhovcu, zagrebačkom biskupu. Razdoblje francuske vladavine u Dalmaciji dat će nov poticaj razvoju hrvatskog jezika. Znači, mi znamo da kada dolazi Napoleon, on 1797. godine dolazi osvaja Mletačku republiku, Mletačka republika prestaje postojati, nakon toga slijedi zapravo napad na Dalmaciju i on uspijeva osvojiti Dalmaciju. Tada je, za razliku od razdoblja mletačke i austrijske uprave, hrvatski bio jedan od službenih jezika. Francuski upravitelj Vincenzo Dandolo u Zadru je pokrenuo Kragelski Dalmatin, prve novine koje su izlazile dvojezično, na talijanskom, ali i na hrvatskom. Znači, to je vrlo, vrlo bitne novine, Kragelski Dalmatin, jer su to bile prve novine koje su izlazile na hrvatskom jeziku, naravno uz talijanski. Takva je francuska politika potaknula daljnji razvoj hrvatskog jezika u Dalmaciji. Francesco Maria Appendini objavio je 1808. gramatiku hrvatskog jezika napisanu na talijanskom, a Joachim Stuli napisao je talijansko-hrvatsko-latinski rječnik 1810. godine. Kao što možete vidjeti, sve vrlo, vrlo bitni dokumenti, odnosno bitna literatura za hrvatski jezik. I to nam zapravo govori da mi već u ovom razdoblju, predpreporodnom razdoblju, imamo neku želju, ne samo Hrvati, čujte imena, Vincenzo Dandolo, Francesco Maria Appendini, Joachim Stuli, to nisu bili naši. Ali oni su znali da ako žele dobro vladati ovim područjem, da mora postojati jedan zajednički jezik, da mora postojati standardni jezik. Na slici lijevo imate Maksimilijana Vrhovca, a na slici desno imate naslovnu stranicu Temelja žitne trgovine Josipa Šipuša. Nakon poraza u Rusiji Napoleonova sloma kod Leipciga, Francuzi su se povukli iz ilirskih pokrajina i u njih je ušla austrijska vojska. Te iste 1813. godine biskup Vrhovac pozvao je sve svećenike u svojoj biskupiji da prikupljaju narodne pjesme i pripovjetke, uzrečice i poslovice te stare knjige i rukopise, čime bi se potaknulo zanimanje za narodni jezik. Odlukama Bečkog kongresa
Ilirske pokrajine pripale su Austriji i tako su se nakon dugo vremena gotovo sve hrvatske zemlje našle unutar iste granice. No, nove okolnosti nisu sjedinile hrvatska područja. Habsburgovci su pukovnije francuske vojne Hrvatske priključili vojnoj krajini, a od civilnih su dijelova Hrvatske, od civilnih su dijelova osnovali Kraljevinu Iliriju, koja je postojala do 1822. godine. Dalmacija je bila ustrojena kao posebna pokrajina. Znači, mi i dalje imamo problem da ne postoji, odnosno ne da ne postoji, nego da te sve hrvatske zemlje nisu ujedinjene. Ne čak ujedinjene, nego pod istom vlašću. Znači, i sad i kad smo u istoj kao državi, svako upravlja nečim tuđim. Tako da i dalje vrlo, vrlo jedna komplicirana situacija. Tim su se podjelama nastavili problemi hrvatskog političkog, društvenog i gospodarskog razvoja. Svijest o narodnom zajedništvu bila je slaba, a državna je politika poticala razvoj regionalnih identiteta. I naravno da u takvim okolnostima vi ne možete onda imati program i plan jednog zajedničkog jezika. Čijeg zajedničkog jezika? Na jugu su Dalmatinci, na sjeveru su Hrvati, na istoku su Slavonci, na zapadu Istrijani. A to su 4 različita naroda, 4 različita jezika. Ne postoji jedan zajednički jezik. I to je bio jedan od najvećih problema kojim se zapravo, pred kojeg su se borili u Hrvatskom narodnom preporodu i koji su zapravo željeli riješiti. Car Franjo I. omogućuje kancelaru Metternichu uspostavu apsolutističke vlasti i tako ograničio djelovanje i autonomiju zemaljskih sabora. Hrvatski sabor nije se sazvao pa je bilo onemogućeno političko djelovanje hrvatskih staleža. Zbog gospodarske krize i nedostatka novca, 1825. sazvan je Ugarski sabor, što je značilo kraj apsolutizma. Počinje se ponovno buditi politički život i razvijati narodni preporod. Znači, možemo vidjeti da zapravo do 1825. imamo to nešto što sam ja nazvao Metternichov apsolutizam. To je, koristio sam kao ono, Bachov apsolutizam, Metternichov apsolutizam, naravno to nije službeni naziv, ali da možete zapravo razumjeti da se radi o jednoj vrsti apsolutizma, koja traje do 1825. ponovno se uvodi Ugarski sabor i zapravo u sljedećih 5 godina kreće ona završna priprema za hrvatski narodni preporod. U razvoju hrvatskog preporoda važna je 1830. godina. Ovisno koga pitate, ako pitate jezikoslovce, ako pitate povjesničare jezika, ako pitate samo povjesničare koji se ne bave uglavnom jezikom, svako će vam dati neku drugu godinu kada počinje hrvatski narodni preporod, ali ajmo reći da je 1830. bi se mogla uzeti kao prva godina od onih prvih godina hrvatskog narodnog preporoda. Znači 1830. Ranije od toga se ne uzima. Protonator Josip Kušević objavio je spis. E sad, spis je na latinskom. Ja ću vam prevesti na hrvatski. Znači, na latinskom je De municipalibus juribus et statutis regnorum Dalmatiae Croatiae et Slavoniae. A to na hrvatskom znači o municipalnim pravima i statutima Kraljevina Dalmacije, Hrvatske i Slavonije, u kojem na temelju isprava dokazuje poseban položaj Hrvatskog kraljevstva u odnosu prema Ugarskoj. Jer koji je bio problem? Te 4 povijesne kraljevine plus Istra, ajmo sad reći ćemo 3, Dalmacija, Hrvatska, Slavonija, one su zapravo prije bilo jedno veliko kraljevstvo i one su u savez s Ugarskom ušle kao ravnopravne. To su bila 2 velika kraljevstva samo povezano osobom vladarom. Problem je nastao to što je Ugarska ostala ujedinjena, a Hrvatska se podijelila na male kraljevine. Josip Kušević tvrdi da i dalje postoji to pravo, taj poseban položaj tih zemalja u odnosu na Ugare. Iste godine Ljudevit Gaj objavio kratku osnovu horvatsko-slavenskog pravopisanja. Vrlo, vrlo važan dokument, pogotovo za vas jezikoslovce, koja će postati temelj za stvaranje jedinstvenog hrvatskog pravopisa. To je bio uvod u prvu fazu hrvatskog preporoda. Znači, kao što sam rekao, od prve 1830. se uzima za prvu godinu preporoda. Jako bitna godina.
Nositelj preporoda uglavnom su bili vrlo mladi ljudi, većinom intelektualci pučkog podrijetla, a njima se priključio i dio hrvatskoga plemstva. Objavom kratke osnove, Ljudevit Gaj postoje vođa organizator cijelog pokreta. Gaj je napisao i pjesmu Horvatov sloga i sjedinjenje, poznatu prema prvom stihu Još Hrvatska ni propala, koju je otpjevala jedna od naših najpoznatijih pjevačica iz tog razdoblja, Sidonija Erdodi Rubido. Vrlo, vrlo važna. Žena je imala 14 godina kada je otpjevala Još Hrvatska ni propala. Pjesma je poslije uglazbljena i postala je neslužbenom himnom preporoda, a i dan danas se pjeva. Prvi kulturni program hrvatskog preporoda objavio je Ivan Derko 1832. godine u Zagrebu pod naslovom Duh domovine nad sinovima svojim koji spavaju, na latinskom jeziku. Znači, vrlo, vrlo važno, ovo je prvi kulturni program. Jako često učenici, kada ih se pita koji je bio prvi politički program, onda oni navode Ivan Derkos, Duh domovine. Oprostite, ovo je nad, krivo, ispričavam se. Pa onda oni kažu Ivan Derkos, Duh domovine. To nije točno. To je bio prvi kulturni program. A ovdje je vrlo, vrlo bitno da ako profesor ili profesorica samo kaže koji je bio prvi program Hrvatskog narodnog preporoda, da vi kažete prvi kulturni program Ivan Derkos, Duh domovine. Prvi politički program, a o njemu ćemo sad nešto reći, Janko Drašković, Dizertacija ili ti razgovor. Znači, jako bitno. U tom dijelu Derkos predviđa stvaranje jedinstvenog hrvatskog jezika s trima narječjima, a postavlja i pitanje ujedinjenja trojedne kraljevine. Znači, možemo već vidjeti da zapravo Ivan Derkos nije uopće bio lud, dapače, on je nešto znao što možda mi drugi nismo, jer to stvarno danas tako i je. Znači, sve što si on zacrto, to se ostvarilo. Imamo jedan standardni jezik, tri narječja u ujedinjenoj Republici Hrvatskoj. Ovdje imate kratku osnovu hrvatsko-slavenskog pravopisanja, a ovdje dole Ljudevit Gaj. Olično. Zauzimajući se za štokavsko narječje, pokret je od samog početka nastojao zahvatiti šire južnoslavensko područje. Zbog toga se počelo upotrebljavati ilirsko ime, jer tada se pogrešno smatralo da su južni Slaveni potomci Ilira. Iliri su bili pleme koje je za vrijeme Rimskog carstva živjelo na današnjem području. Smatralo se da smo mi potomci njih, odnosno su južni Slaveni njihovi potomci, a mi danas znamo da to nije istina, da su Hrvati konkretno došli iz Bijele Hrvatske, koja je danas dio Poljske, i da su se bili dio migracije južnih Slavena i da su se zapravo naselili na tom području. Tako da to nije točno korištenje ilerskog imena. Barem iz tog razloga. Usto, smatralo se da će Hrvati u pojedinim zemljama lakše prihvatiti neutralno ilirsko ime. Jer u čem je problem? Mi danas smo svi Hrvati, ali prije je Hrvatska bilo samo ono područje oko Zagreba. Imali ste Slavoniju, Dalmaciju, Istru. E sad, kad bi se sve to zvalo Hrvatska, naravno da se tome jednom Dalmatincu vjerojatno ne bi svidjelo. Mislim, to koda se danas naša država zove Republika Zagreb. Ne bi se to svidjelo baš mnogima. Tako da, u ovom kontekstu, ilirsko ime bilo neutralno, kao što je, na primjer, danas hrvatsko ime. To ime koje nema niti jedna regija, niti jedan grad, nego zapravo opisuje to područje. Nastojanje hrvatskih preporoditelja da se njihovi ideje prošire na slovenski i srpski prostor završile su neuspjehom. U tim su zemljama nacionalni pokreti išli u drugom smjeru. Slovenci su razvijali svoj jezični standard, a u Srbiji su se, nakon uspostave kneževine, promicale velikosrpske ideje. I sad dolazimo do političkog programa, ono što sam vam govorio. Znači, politički program hrvatskog preporoda napisao je 1832. godine grof Janko Drašković pod naslovom Dizertacija ili ti razgovor darovan gospodi poklisarom zakonskim i budućem zakonotvorcem kraljevinah našim za buduću dijetu. Ungarsku. Odaslanem. Mislim da bi se ovo trebalo čitati Dizertacija,
dizertatija, ne vjerujem da se tak čita, nego dizertacija, ili ti razgovor. Ja to tako uvijek kažem. Program je predviđao stvaranje samostalne hrvatske vlade i uvođenje štokavskog narječja kao književnog jezika. Osmišljene su i određene reforme feudalnog sustava, čime bi se potaknuo razvoj kapitalizma. To je, na primjer, bilo jako, jako interesantno i u jednu ruku ja uvijek zaboravim da je to bio ideja tog političkog programa. Drašković je predložio jedinjenje hrvatskih i slovenskih zemalja te područje Bosne i Hercegovine u Kraljevstvo Iliričko, koje bi i dalje bilo u sklopu Habsburgske monarhije. Znači, ovdje možemo vidjeti zapravo neke ideje trijalizma. Znam da smo u zadnjem videu pričali, spominjali trijalizam, ali ono što morate razumjeti da je ovo 50 godina prije nego kriza dualizma o kojoj smo zadnji put pričali, tako da, ali možete vidjeti da su ideje dualizma, trijalizma postojale i puno, puno ranije. Iliričko kraljevstvo temeljilo bi se na hrvatskom državnom pravu, jezičnoj bliskosti i prvotnim povijesnim hrvatskim područjima. Dizertacija nacionalno pitanje smatra ključnim jer ne želi da nas, i sad citira se, jer ne želi da nas drugi, ma koji narod, smatra samo masom koja će povećati njegov broj. Hrvatski sabor podupro takav program, prihvatljiv i malobrojnom, ali sve utjecajnijem građanskom staležu. Time je hrvatski narodni preporod oblikovao svoju ideju stvaranja moderne nacije. I sad imate nekoliko godina i nekoliko važnih događaja koji se smatraju za početak hrvatskog narodnog preporoda. Znači, imate 1830. Josip Kušević i Ljudevit Gaj, imate 1832. Ivan Derkos i Janko Drašković. Također, zadnja godina koja se uzima je 1835. A sada ćemo nešto reći o njoj. Znači, sad prelazimo na hrvatski narodni preporod. Proces integracije hrvatskih zemalja bio vrlo složen. Hrvatski je narod bio podijeljen u različitim upravnim jedinicama, u Habsburgskoj monarhiji i Osmanskom carstvu. Znači, to je problem koji se provlači kroz zapravo cijelu hrvatsku povijest od 1102. godine, od Pacte Convente, pa sve do 1991. Hrvatska zapravo nije samostalna. Sve hrvatske zemlje nisu ujedinjene. Jako veliki problem za ljude koji su živjeli u tom vremenu i koji su smatrali da bi se to trebalo promijeniti. Politička, gospodarska i prometna povezanost bila je vrlo slaba, a nacionalna je svijest bila potisnuta regionalnom pripadnošću. Zbog toga su preporoditelji trebali pronaći način koji će nacionalni pokret približiti širim slojevima. Najpogodniji oblik širenja preporodnih ideja bile su prigodne pjesme, budnice i davorije. Ljudevit Gaj je u siječnju 1835. pokrenuo novine Horvatske s prilogom Danica Horvatska Slavonska i Dalmatinska. Tiskanje prvih novina na hrvatskom jeziku smatra se početkom hrvatskog narodnog preporoda jer je omogućilo širenje preporodne pisane riječi. Znači, to je ta zadnja godina 1835. koju neki ljudi također, evo na primjer, u ovom udžbeniku koji su pisali Igor Artić, Dijana Muškardin i Ivan Santica, znači oni uzimaju 1835. za godinu početka hrvatskog narodnog preporoda i ja se u potpunosti slažem sa njima. U prilogu Danica objavili su se književni prilozi na novom jezičnom standardu. Tiskale su se pjesme, proza i političke analize. Najveći odjek imali su pjesme domoljubnog sadržaja koji su stvarale preporodnu atmosferu. U Danici je Antun Mihanović objavio pjesmu Hrvatska domovina, koja će pod nazivom Lijepa naša domovina postati hrvatska himna. Tekst pjesme uglazbio je krajiški časnik Josip Runjanin. Novine Horvatske su 1836. promijenile naziv u Ilirske narodne novine, a književni prilog u Danica Ilirska. Prvotno kajkavsko narječje u novinama je zamijenjeno štokavskim, zato što se guralo da štokavski postane standard i zato je zamijenjeno kajkavskim, odnosno kajkavsko je zamijenjeno štokavskim. Prema Gajevu mišljenju, tako se preporod mogao proširiti na većem području.
kulturno stvaralaštvo hrvatskih preporoditelja neprestano je raslo. Osnivale su se nove hrvatske kulturne ustanove i časopisi. Važnu ulogu u širenju preporodne misli imale su čitaonice. Prva ilirska čitaonica otvorena 1838. u Varaždinu, a odmah zatim otvaraju se čitaonice u Zagrebu i Karlovcu. U okrilju Zagrebačke čitaonice 1842. godine osnovana je Matica Ilirska sa zadaćom tiskanja knjiga na hrvatskom jeziku. Od 1874. institucija djeluje pod nazivom Matica Hrvatska. Na lijevoj slici imate zgradu Matice Ilirske i čitaonice u Zagrebu, danas je to Matica Hrvatska, a na desnoj slici imate Antuna Mihanovića, naravno čovjeka koji je napisao hrvatsku himnu. Ovdje imate, kao što možete vidjeti, 1835. godina, znači to je Danica, Horvatska, Slavonska i Dalmatinska, broj 10, imate Horvatska domovina i to imate, znači, 1, 2, ova originalna dva, odnosno, ne originalna, nego prva dva su današnja himna i zadnja dva su današnja himna, ali evo, zanimljivo je, možete ih vidjeti, ima ih još. I meni je to uvijek, na primjer, fora za vidjeti koji je mogu biti ostatak teksta. Odlično. 1842. godine Stanko Vraz, Ljudevit Vukotinović i Dragutin Rakovac pokreću književni časopis Kolo. Razvija se kazališni život. U Sisku je 1839. godine praizvedena drama Juran i Sofija Ivana Kukuljevića Sakcinskog. Ivan Kukuljević Sakcinski, na primjer, to jako, jako poznato ime i sad ćemo ga ispomenuti zašto i sve. Mislim, pretpostavljam da svi znate, ali ono što ljudi jako često zaboravljaju, to je da je on napisao Jurana i Sofiju. A 1846. godine u Zagrebu održana premijera prve hrvatske opere Ljubav i zloba autora Vatroslava Lisinskog. Poznatija opera Vatroslava Lisinskog je vjerojatno Porin, pa onda ljudi često Porin miješaju da mu je to prva opera. Prva opera je Ljubav i zloba, a mislim da mu je najpoznatija Porin. Utemeljeno je Hrvatsko-slavonsko gospodarsko društvo radi razvoja poljoprivrede gospodarstva, a njegov je prvi predsjednik bio zagrebački biskup Juraj Haulik. Na lijevoj slici Juraj Haulik, na desnoj slici Ivan Kukuljević Sakcinski. Hrvatski se nacionalni pokret djelovanjem preporoditelja brzo širio i bio je prihvaćen u narodu. Ipak, dio hrvatskog plemstva protivio se političkim i kulturnim ciljevima preporoda. Posebno su se opirali ilirskom imenu, štokavskom narječju i Gajevu pravopisu. Isto tako, suprotstavljali su se sve većem političkom razilaženju Hrvata i Mađara. Kako bi što bolje izrazili svoje političke ciljeve, protivnici preporoda osnovali su 1841. godine prvu političku stranku nazvanu Horvatsko-Bugarska stranjka. I sad zapravo dolazimo do dijela koji više nije povezan toliko s preporod. Mislim, je povezan, ali sad se više bavimo politikom, tako da ne znam koliko je ovo za vas lingviste, ali mislim da je zapravo vrlo, vrlo bitno da svi ovo znaju. Njihov se politički program temeljio na bliskoj povezanosti s Mađarskom. Zauzimali su se za službeno uvođenje mađarskog jezika i za uporabu kajkavskog narječja u javnom životu. Zbog takvog su se programa i lirci pogrdno nazivali Mađaronima. U Horvatsko-Bugarskoj stranci posebno su se isticali pripadnici sitnog turopoljskog plemstva koje se bojalo gubitka svojih staleških povlastica. Kao odgovor na političko organiziranje Mađarona, hrvatski su preporoditelji osnovali Ilirsku stranku, koji je glavni politički cilj bio ujedinjenje hrvatskih područja unutar Habsburgske monarhije. Političke ciljeve Ilirske stranke objavio je Ljudevit Farkaš Vukotinović u spisu Ilirizam i kroatizam, u kojem se zauzimao za očuvanje hrvatskog nacionalnog identiteta i kulturno zbližavanje južnih Slavena.
Na političko organiziranje i djelatnost u Hrvatskoj reagirao je Bečki dvor. Iako je u početku podupirao hrvatski preporod, želeći oslabiti Ugarsku, uskoro se to promijenilo. Zbog pritiska iz Mađarske 1843. godine zabranjeno je ilirsko ime i uvedena je stroga cenzura. Sve institucije koje su nazvane ilirskim imenom nisu smjele djelovati. Zbog toga je ilirsko ime zamijenjeno narodnim ili hrvatskim. Tako možemo vidjeti, na primjer, to smo bili komentirali, Matica Ilirska se preimenovala u Maticu Hrvatsku, zapravo kasnije, ali ono, da znate. Ilirska je stranka tako postala narodna stranka, ali nije promijenila politički program. Promjena naziva stranka, novina, institucija nije zaustavilo hrvatski politički i nacionalni pokret. Politička se borba nastavila u radu sabora. Ivan Kukuljević Sakcinski 2. je svibnja 1843. i to je vjerojatno ono po čemu vam je svima poznati Ivan Kukuljević Sakcinski. Postao prvi zastupnik koji je u Hrvatskom saboru održao govor na hrvatskom jeziku. Sabor tad nije prihvatio njegov prijedlog da se hrvatski proglasi službenim jezikom. Posebno su se tom zahtjevu protivili Mađaroni, a Kukuljeviću prijedlogu suprotstavio se biskup Haulik, smatrajući da je još rano za takve odluke. Političke su se borbe nastavile. Iako su zbog izbornih zakona Mađaroni uglavnom imali prevlast, Ilirci nisu odustajali. Političke sukobe 1845. obilježio je krvav događaj. Izbori za restauraciju Zagrebačke županije potaknuli su prosvjede na Markovu trgu, gdje su se okupili pristaše narodnjaka i Mađarona. U oružanom sukobu i vojnoj... U oružanom sukobu i vojnoj intervenciji ubijeno je 13 njih, a ranjeno 27 ljudi, uglavnom pristaše narodne stranke. To su bile prve žrtve političkih sukoba u Hrvatskoj, a povijest ih pamti kao srpanjske žrtve. Na desnoj slici imate Ljudevita Farkaša Vukotinovića. Na ovoj slici, lijepo veliko da svi vide, imate govor Ivana Kukuljevića Sakcinskog u Hrvatskom saboru 2. svibnja 1843. Ja ga sad neću pročitati jer mi je malo prekompliciran da ga čitam, odnosno mora bi jako sporo čitati, a nema toliko puno vremena. Tako da, nastavljamo dalje. Rekli smo srpanjske žrtve 1845. i ovdje imate spomenik srpanjskim žrtvama. Godine 1846. na Kraljevskoj akademiji u Zagrebu uvedena je katedra za hrvatski jezik, čime je hrvatski jezik dobio akademsko priznanje. Sljedeće godine Ivan Kukuljević Sakcinski ponovno u saboru zatražio da se hrvatski uvede kao službeni jezik. Ovaj put nije bilo prepreka i sabor je prihvatio njegov zahtjev. Posljednji saziv Hrvatskog saleškog sabora donio je 23. listopada 1847. godine zaključak kojim je hrvatski kao službeni jezik uveden u sve urede i škole u Banskoj Hrvatskoj. Prva faza hrvatskog narodnog nacionalnog preporoda tako je završena. Hrvatski nacionalni pokret nije se uspio proširiti na sve hrvatske zemlje. Ljudevit Gaj je svojim putovanjima po Dalmaciji 1841. širio ilirske ideje i potaknuo buđenje nacionalne svijesti. Zadarski liječnik Ante Kuzmanić pokrenuo je 1844. časopis Zora Dalmatinska, prve hrvatske preporodne novine u Dalmaciji. Na naslovnici prvog broja objavljena je pjesma Petra Preradovića Zora puca, bit će dana. Ipak, unatoč nastojanjima malobrojne građanske inteligencije, preporod u Dalmaciji još nije bio zaživio. Revolucionarni događaj su potresli Europu i Habsburšku monarhiju 1848. godine, promijenit će političke i društvene odnose u Europi. U Hrvatskoj su se u to doba dogodile važne političke promjene koje će utjecati na razvoj nacionalnog pokreta. Evo ga. Time smo došli do kraja današnjeg videa, na lijevoj slici je Petar Preradović. Sljedeći zapravo video koji ja vama predlažem da odete pogledati, a to je Proljeće naroda u Hrvatskoj, odnosno Hrvatski nacionalni pokret 1848. na 49. kako god ga vi volite zvati. Nakon toga nam zapravo
onda, kada pogledate taj video, onda će zapravo izaći sljedeći video, a to će biti razdoblje neapsolutizma, odnosno Bachov apsolutizam. I, ono, ukidanje parlamentarizma u Habsburgskoj monarhiji. Jedna jako, jako zanimljiva tema. Tako da, sad se bavimo hrvatskom politikom zapravo do Prvog svjetskog rata, koja je dosta komplicirana, ima jako, jako puno ljudi, puno događaja, puno institucija, puno dokumenata, Hrvatski sabor je stalno, se malo je radio, malo nije, tako da ja se nadam da ću ja vama to što bolje objasniti, jer ja se u potpunosti slažem da je ovo jako, jako komplicirano gradivo. Ali ga. A, da, ja skoro sam zaboravio. Dragojla Jarnević je jako, jako poznata pjesnikinja hrvatska, i najpoznatija je, ako se barem mene pita, po svojem dnevniku. I u svojem dnevniku je pisala o jako, jako zanimljivim stvarima, odnosno o problemima žena, pogotovo o problemima žena u to doba. Tako da ja sam ovdje ostavio citat iz udžbenika, iz njezina dnevnika i predlažem da se ga pročitate. Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prolazimo kroz proljeće naroda u Hrvatskoj. Za početak, mi u našoj historiografiji čak niti često ne koristimo taj naziv proljeće naroda u Hrvatskoj, već više volimo sintagmu revolucionarna zbivanja u Hrvatskoj u 1848. i 49. Čak niti ne koristimo revolucije u Hrvatskoj, kao što na primjer koristimo revolucije u Habsburgskoj monarhiji ili Italiji ili Njemačkoj, pa kad onda sve to gledamo zajedno kažemo proljeće naroda. Ne, u Hrvatskoj mi volimo reći za naš prostor da su se tu događala revolucionarna zbivanja. Jer, na primjer, kad ja pomislim na revoluciju, ja se odmah zamišljam barikade, oružane sukobe, mase ljudi koji se bore zajedno. Toga u Hrvatskoj jednostavno nije bilo. Ako odete u vaš udžbenik i potražite neku kartu ili na internetu žarišta revolucija za vrijeme proljeća naroda, vi ćete vidjeti stvarno da u Beču je bilo revolucija, u Budimu, odnosno u Budimpešti je bilo revolucija, ali u Zagrebu, u Hrvatskoj, nigdje ih nije bilo. Tako da, sada ćemo odmah krenuti, ali to je jedan od razloga zašto mi ne kažemo revolucije u Hrvatskoj, već revolucionarna zbivanja u Hrvatskoj. Pa, ako smo spremni, možemo krenuti. Revolucionarna gibanja u Mađarskoj i veliko mađarske pretenzije 1848. na 9. utjecala su i na zbivanja u Hrvatskoj. Tada je došlo do najveće kušnje u hrvatsko-mađarskim odnosima u višestoljetnoj zajedničkoj povijesti. Znači, ponavljam još jednom. Hrvatska i Mađarska od 1102. godine, od Pacte Convente, su zajedno u personalnoj uniji. Povezane su osobom vladara koji će 1526. postati Habsburški car i ugarsko-hrvatski kralj Ferdinand na saboru u Cetingradu. Znači, to ponavljamo, 1526. nakon bitke na Mohačkom polju, 1.1.1527. otac mu pod Habsburgovcima. Od 1102. kada je Koloman Arpadović postao naš kralj, od tad Hrvati nisu imali samostalnu državu. I to se još dugo neće dogoditi. Narodna stranka je u Zagrebu 25. ožujka 1848. godine sazvala Narodnu skupštinu. Drugi naziv za Narodnu skupštinu je Velika Narodna skupština. Zašto se saziva Narodna skupština? Koja je razlika između Narodne skupštine, te Velike Narodne skupštine i neobičnog Hrvatskog sabora? U Hrvatskom saboru su sjedili plemstvo i svećenstvo. I to, kao što i znamo i u Francuskoj i u svim drugim europskim državama, to nije bila ravnomjerna i proporcionalna raspodjela stanovništva.
zašto je u redu da plemstvo i svećenstvo, kojeg je puno, puno manje, odlučio svima. To nije u redu i zato se 25. ožujka 1848. je sazvana Velika narodna skupština u kojoj su sjedili pripadnici građanstva. Ona je donijela svoj politički program poznati pod nazivom Zahtijevanja naroda. Jako, jako bitan dokument u hrvatskoj povijesti. U udžbeniku od školske knjige, znači Tragovi 3, imate lijepo izdvojene točke, odnosno zahtjeve naroda i zahtijevanja naroda, pa malo si ih pročitajte. Ona najznačajnija je definitivno prva točka, koja zahtijeva da banom postane Josip Jelačić. To je, ako se mene pita, najznačajnija. Ostale su, kroz ostale ćemo i mi sad malo proći dalje. Najvažniji zahtjevi su bili ujedinjenje hrvatskih zemalja u jedinstvenu državno pravnu cjelinu sa samostalnom hrvatskom vladom na čelu s banom Josipom Jelačićem. Znači, te ujedinjene hrvatske zemlje onda bi činile unutar, to je jako bitno, unutar Habsburgske monarhije bi činile nešto što mi nazivamo trojedno kraljevstvo. Tro, tri, jedno, jedan. Kraljevstvo Dalmacije, Hrvatske i Slavonije. Tri hrvatske kraljevine povezane u jedno. Tri hrvatske zemlje konačno u jedno. To je bio prvi zahtjev, odnosno nije bio prvi, ali je bio jedan od najvećih, najtežih. Najvažniji je bio to, kažem, da na čelu bude Josip Jelačić. Također, uvođenje narodnog jezika kao službenog, znači da hrvatski postane službeni jezik. Ukidanje kmetstva, saziv Hrvatskog sabora, osnivanje narodne vojske, opće pravo glasa, sloboda tiska itd. Znači, neke od ovih su, ja bih se volio izraziti, opće revolucionarne. Znači, neke ćete moći vidjeti ta zahtijevanja u svim, po svim revolucijama diljem Europe, bilo to u Francuskoj, u Italiji, Njemačkoj, Hrvatskoj, Mađarskoj, kao što su, na primjer, ukidanje kmetstva, sazivanje nekih sabora, osnivanje vojska, pravo glasa, sloboda tiska, to su bile neke opće. Ali onda imamo mi u Hrvatskoj neke svoje specifične, a to je ujedinjenje hrvatskih zemalja u trojednu kraljevinu, ban Josip Jelačić na čelu, narodni jezik. U Francuskoj nema toga, nema te jednostavno potrebe za nekim, ja bih se volio izraziti tako, kulturnim, znači, iako to je na nekoj osnovnoj razini bila politička, državno-upravna i državno-pravna borba, kao što je bila i u Francuskoj, Italiji i Njemačkoj, ipak mi ovdje imamo još neki kulturni i društveni aspekt tim revolucionarnim zbivanjem. Postavljanjem Josipa Jelačića, tadašnjeg pukovnika u prvoj banskoj pukovniji, za hrvatskog bana, ostvarena je prva točka zahtijevanja naroda. Njegovo imenovanje tada već bilo potpisano od strane vladara u Beču, a Jelačić je hrvatskim banom bio službeno imenovan 23. ožujka 1848. godine. On je kao Habsburgski časnik odgovarao vladaru, a kao jedan od pripadnika preporoda uživa je podršku kruga okupljenog oko Ljudevita Gaja. Ajmo sad malo sagledati situaciju u kojoj je bio ban Josip Jelačić. Ban Josip Jelačić rođen je 1801. godine u Petrovaradinu, znači to je današnja Srbija. Tada je bio dio Habsburgske monarhije, uglavnom su tamo živjeli Hrvati. Ono što je zanimljivo je da je on već sa 8 ili 9 godina, nisam siguran, napušta svoju obitelj, odlazi u Beč i pohađa ono vrlo, vrlo veliko i važno vojno sveučilište koje je osnula Marija Terezija, Terezijanium, ako se ne varam. Terezijanium, mislim da je to. Znači, zamislite da ste vi od 8, odnosno 9. godine života, vam je usađeno u glavu da je najvažnija stvar, najveća stvar, najčasnija stvar koju možete napraviti, služiti svome carstvu. S druge pak strane, ban Josip Jelačić je super, jako dobar prijatelj sa preporodnicima.
dok je služio, dok je bio tamo glavni u Glini, u vojnoj krajini, on upoznaje jako, jako puno preporoditelja. Čak i sam je pisao pjesme, iako te pjesme nisu bile narodne, domoljubne, revolucionarne, već su više bile ljubavne, ali svejedno možemo reći da su preporoditelji utjecali na njega. E sad, i kako to onda sve povezati da je baš on postoban? Pa s jedne strane imate u očima cara Ferdinanda osobu koja je od 8. godine svog života učena da je najvažnija lojalnost, čast prema carstvu. S druge strane, pak u Hrvatskoj, imate osobu koja podržava preporod, koja podržava Hrvatsku, tu ideju ujedinjenja. Tako da su obje strane bile zadovoljene i zato Ban Jelačić, odnosno Josip Jelačić, postaje hrvatskim banom. Narodna je skupština poslala svoje predstavnike koji su Beču predali zahtijevanja naroda, vladaru na odobrenje. On ih je odbio potvrditi jer problem je bio u tome što nisu bila usvojena u Hrvatskom saboru koji je jedini imao pravo slati pravne predloge vladaru na usvajanje. Kralj se složio samo s izborom Josipa Jelačića za hrvatskog bana. Znači, ponovno, to mu nije bio problem. Kada je Ugarski sabor 11. travnja 1848. izglasao zakone kojim je ukinuo kmetstvo i omogućio provedbu nekih liberalnih reformi, on je istovremeno zanemario tradicionalnu hrvatsku autonomiju. Ističući u isto vrijeme samostalnost i teritorijalnu cjelovitost Ugarske. Iz tog razloga Ban Jelačić, već ovo je jako, jako bitan datum, vrlo, vrlo važna stvar, 19. travnja 1848. prekinuo odnose s Ugarskom vladom i odredio lokalnim vlastima u Hrvatskoj i Slavoniji da se obraćaju isključivo njemu. Bansko vijeće osnovano je u travnju 1848. To je bila hrvatska vlada sa 5 odsjeka i to su bili unutrašnji poslovi, prosvjeta, vojni poslovi, financije i pravosuđe. Znači tih 5, za njih se brinula Bansko vijeće. Na čelu Banskog vijeća bio je Ban. Znači također to je još jedna od zahtjeva iz zahtijevanja naroda. Na desnoj slici, naravno, prepoznajete ga svi, Josip Jelačić. Na lijevoj slici imamo sliku na koju ćemo se malo kasnije vraćati. A to je bio Hrvatski sabor. 1848. Vratit ćemo se na ovu sliku kasnije. Ovdje imate zahtijevanje naroda, znači 30 točaka, 30 zahtjeva, kažemo prvi. Da, vidimo ovdje svi velikim boldanim slovima, Josip Jelačić za bana, trojedne kraljevine, odlično. Znači, to su bila zahtijevanja naroda, jako, jako važan dokument u hrvatskoj povijesti. Onda ovdje imamo Hrvatsku 1848. Neke stvari, kao što možete vidjeti, već se navode kao da su pripojene, ali malo si pogledajte kartu, znači vojna krajina, Banska Hrvatska, Slavonija, Dalmacija, na nju ćemo se vratiti kasnije. I sada dolazimo zapravo do pravih revolucionarnih zbivanja u Hrvatskoj. Nemiri seljaka u Hrvatskoj Slavoniji natjerali su Bana Jelačića da se počne baviti takozvanim seljačkim pitom. Seljaci su počeli napadati feudalna imanja i uskraćivati daće plemstvu i crkvi. Potaknuti tim zbivanjima i odlukom Ugarskog sabora o ukidanju kmetstva, Ban Jelačić je 25. travnja 1848. posebnim proglasom ukinuo kmetstvo u Hrvatskoj i Slavoniji. Iako su Ban i Hrvatski sabor proglasili dokidanje urbarijalnih odnosa, to je značilo da su seljaci postali vlasnici samo svojih selišta. U redu. Što znači da je ukinuto kmetstvo? Znači da su ukinuti feudalni odnosi. U videu o ujedinjenju, odnosno o samostaljenju Srbije i Grčke, Srbija
to puno, puno ranije. Puno, puno ranije ukidaju kmetstvo. I u tom sam video rekao da ćemo mi Hrvati tek 1848. pod Banom Jelačićem ukinuti kmetstvo. Što se još ukida? Ukidaju se, odnosno dokidaju se urbarijalni odnosi. Ukoliko se ne sjećate što su urbarijalni odnosi, pa riječ je naravno o, to su bili zakoni, odnosno propisi u kojima su navedeni odnosi seljaka i države. Njih su vodili uglavnom, naravno znamo svi, Marija Terezija, ona ih je jako jako puno, urbari, i njezin sin Josip. Znači na to se odnosi kad se kaže dokidanje urbarijalnih odnosa. Svi drugi zemljišni posjedi ostali su vlasništvu bivših feudalaca. Seljaci su za ta izvanselišna zemljišta trebali nastaviti davati uobičajene dače, što je dovelo do velikog seljačkog nezadovoljstva i brojnih nemira. Znači tu sad polako, to zvuči na revoluciju, ali to nije revolucija, zato govorimo o revolucionarna zbivanja u Hrvatskoj. Zbog njih je Ban uveo prijeki sud za sve one koji su nasilno oduzimali zemlju i koji su se bunili protiv vlasti, a sud je mogao izricati sve kazne, uključujući i smrtnu. Znači, prijeki sud nije ništa novo. U mnogim državama, ukoliko miriši na neku vrstu pobune, revolucije, nezadovoljstva, anarhije, svrgnuća vladara, često se uvodi prijeki sud. Znači, kažem, ništa novo, niti za hrvatske zemlje, a niti za svijet. Veliki primjer, odnosno poznati primjer u svijetu svima za vrijeme Francuske revolucije. Ne zove se prijeki sud, ali ako se neko protivio revoluciji, bum, dosudilo bi mu se, svi bi znali kakva je odmah kazna, glava ide dole, znači na giljotinu. To je poznato i u svijetu. Oroščan, na primjer, nije poznato, o čem se ne priča, da je toga bilo i u Hrvatskoj. Mi to nazivamo prijeki sud. Za vrijeme Bana Jelačića. Ukidanje kmetstva imalo je veliko značenje za Bansku Hrvatsku i Slavoniju, jer je veliku većinu njenog stanovništva činilo seljaštvo. Ban Josip Jelačić još u svibnju 1848. raspisao izbore za novi Hrvatski sabor. E sad pričamo o tom Hrvatskom saboru. Krajem svibnja bili su provedeni izbori. U Zagrebu se 5. listopada 48. znači 5.6.48. sastao prvi zastupnički Hrvatski sabor. Prvi zastupnički Hrvatski sabor. Zašto zastupnički? Pa, kao što smo rekli, u prijašnjim Hrvatskim saborima jedino koje je zapravo zasjedao su bili plemstvo i svećenstvo, ali to nije ono pravo demokratska reprezentacija naroda, država. Velika narodna skupština se ne ubraja u Hrvatske sabore, iako ona je bila zastupnička, ali to nije bio Hrvatski sabor. I sada konačno, znači važan datum, 5. lipnja 1848. prvi zastupnički Hrvatski sabor, često ga u literaturi navode samo kao Hrvatski sabor 48. Ali da znate da se odnosi na prvi zastupnički, kad vas pitaju koja je razlika između sabora prije 3 godine i ovog 48. da znate da je prije 3 godine su u njemu samo sjedili plemstvo i svećenstvo, a sada je to zastupnički sabor. Usprkos tome što kralj nije odobrio njegovo sazivanje, u njemu više nisu sjedili samo plemići, crkveni dostojanstvenici, nego i predstavnici građanstva, a prvi put i zastupnici iz Hrvatsko-slavonske vojne krajine. Istog dana, kad se sastao novi narodni sabor, Josip Jelačić je svečano ustoličen za hrvatskog bana. Ustoličio ga je, i ovo je jako, jako zanimljivo, pravoslavni patrijarh Josip Rajačić iz Srijemskih Karlovaca, jer je zagrebački biskup Juraj Haulik bio spriječen. Znači, to je jedan fun fact. Taj sabor ima veliko značenje unatoč tome što njegove odluke vladar nije nikada potvrdio. Hrvatski sabor prihvaćao politiku austroslavenizma. Što je austroslavenizam? Podsjećam još jednom. Austroslavenizam je politika u kojoj se zalagalo da
Naprimjer, imali smo politiku panslavizma. Panslavizam se zalagao za to da se svi slavenski narodi ujedine pod ruskim carstvom. To je panslavizam. Austroslavizam je bio politika da se svi slavenski narodi u Habsburgskoj monarhiji ujedine i da se zapravo ujedine pod Habsburgskom monarhijom i da postanu treći konstitucionalni narod. Znači, još u ovom trenutku niti nemamo zapravo dva, imamo austrijski narod, njemački kako god, i kasnije će 1867. Austro-Ugarskom nagodbom će znači Habsburgska monarhija Austro-Ugarskom nagodbom 1867. i sama će postati dualistička monarhija. Šta znači dualizam? Duos 2, znači imat ćemo Austriju i Mađarsku. Austroslavizam se zalagao za trijalizam. 3. Austrija, Ugarska, Slovenija. Znači, Sloveni bi postali treći konstitucionalni narod. Šta vam je više zapravo konstitucionalnih naroda, to postaje u jednu ruku lakše, a u drugu ruku postaje puno, puno teže. Čak i sa dva naroda je već teže. Često će se javljati pojam koji se naziva kriza dualizma. Kriza dualizma označava to da, na primjer, imali smo krizu njemačkog dualizma. Oko koga će se njemačke zemlje okupiti? Hoće li to biti oko Pruske i pravoslavenstva, odnosno pravoslavstva, ili će, odnosno luteranstva, ili će to biti, protestantizma, ili će to biti oko Austrije, Habsburgske monarhije i katoličke crkve. Znači, to je bilo također pitanje. Onda, kasnije ćemo imati krizu ovog Habsburgskog, takozvanog dualizma, odnosno ne niti Habsburgskog, nego Austro-Ugarskog, između Austrije i Ugarske. I u Jugoslaviji smo mi imali jako puno kriza sa, mislim da je bilo 6 ili 7 konstitucionalnih naroda. Znači, to je jako, jako teško kad u jednoj državi imate puno, puno. Znači, Hrvatski sabor je prihvaćao politiku austroslavenizma te se izjasnio za preuređenje Habsburgske monarhije u saveznu državu u kojoj bi Hrvatska bila jedna od federalnih jedinica. Znači, savezna država ili federacija gdje vi imate manje, na primjer kao što je SAD, imamo savezne države, Njemačka, također Bundesrepublik, znači to su sve savezne države. E pa isto za to se zalagalo. Suprotno federalizmu je centralizam, gdje mi imamo jedan centar svega, za šta se zapravo zalagao Bečki dvor. Sabor je tražio ujedinjenje svih hrvatskih zemalja, to već znamo, u trojednu kraljevinu Dalmaciju, Hrvatsku i Slavoniju. Potvrdio ukinuće kmetstva u Hrvatskoj i Slavoniji, te donio krajiški ustav kojim se predviđalo stavljanje vojne krajine pod vlast sabora i bana, iako se nije predlagalo njeno potpuno ukidanje. Naravno, u slučaju da ne znate, vojna krajina nije bila pod hrvatskom upravom, već je bila pod upravom Ministarstva rata u Beču. Šta u jednu ruku i ima smisla, zato što je to bilo pogranično, takozvano na engleskom buffer zona, na hrvatskom mi volimo termin tampon zona, znači to je bio taj međuprostor između dvaju država koje su često ratovale, znači između Osmanskog carstva i Ugarske, odnosno Habsburgske monarhije, ali kako je vrijeme prolazilo, kako je zapravo rat bio sve manje očit i vjerojatno ne bi niti došlo do njega, pa tako se zapravo i zalagalo za ukidanje Habsburgske, odnosno vojne krajine.
Ti Jelačićevi banski postupci kao i odluke Hrvatskog sabora nisu bili po volji ugarskoj vladi koja radila na stvaranju jedinstvene nacionalne mađarske države od Karpata do Jadrana. Znači, postoji veliko mađarska ideja od Karpata do Jadrana, ne samo da postoji na papiru ideja, već je ona i bila ohoho u realizaciji. U ovo vrijeme Lajos Kossuth je premijer mađarske vlade, samostalne mađarske vlade, već postoji i u jednom trenutku i Mađarska republika, znači dobro njima ide. Pod ugarskim pritiskom vladar je čak 10. lipnja 1948. kažem, čak je i smijenio Bana Jelačića, ali je Hrvatski sabor zbog toga 21. lipnja 1948. prosvjedovao, pa je vladar ipak u rujnu povukao odluku o Jelačićevom smjenjivanju. Hrvatski sabor je zbog seljačkih nemira i opasnosti od Mađara Banu Jelačiću 29. lipnja 1948. ovjerio izvanredne ovlasti. Mađarska vlada nije željela Hrvatskoj priznati pravo na samostalnu politiku, a pristaše Bana Jelačića, narodnjaci, vodili su političku borbu sa pristalicama, pristašama mađarske vlade, koje mi nazivamo Mađaronima. Odnosi između Hrvata i Mađara toliko su se zaoštrili da je već ljeti 1948. sukob bio neizbježan. Hrvatski sabor je početkom srpnja 1948. prestao s radom, ali se prethodno manifestom naroda hrvatsko-slavonskog obratio europskoj javnosti o želji Hrvata za slobodom. U Slavoniji uz mađarsku vladu pristala Virovitička županija kako bi u Slavoniji i Srijemu učvrstio svoj položaj i hrvatski narodni duh. Ban Jelačić je u srpnju 1948. putovao Slavoniju. Posebno teško stanje bilo je u Srijemu jer su srpski ustanici u Južnoj Ugarskoj nastojali Srijemu pripojiti novoj političkoj jedinici Vojvodini Srpskoj. U slučaju da ne znate što je Vojvodina Srpska, bili smo o tome pričali u zadnjem videu. Znači, Vojvodina Srpska je bila gdje je zapravo danas Vojvodina, znači to je sve uglavnom više manje, odnosno to je bio prostor Ugarske, ali kada su krenuli nemiri, revolucije u Ugarskoj, onda je više kao kaznu to područje odvojeno od Ugarske i zapravo nastala je zasebna teritorijalna jedinica u kojoj stvarno većinu jesu činili Srbi. Iako je Srijem bio pokrajina trojedne kraljevine, Dalmacije, Hrvatske i Slavonije. Pregovori između Bana Jelačića i Mađara nisu uspjeli, pa je došlo do priprema za rat, a diljem Hrvatske i Slavonije prikupljeni su novčani prilozi za hrvatsku vojsku. Na slici lijevo imamo taj proglas o ukidanju kmetstva 25. travnja 1948. A sada dolazimo do jako, jako ključnog, jako napetog, turbulentnog, zabavnog razdoblja u tim revolucionarnim previranjima, a to je ono za što malo ljudi zna, a to je da su 1948. Hrvatska i Mađarska bile u pravom pravcatom ratu. Često je to predstavljeno samo kao Jelačićevo gušenje revolucije, ali vjerujte mi, to nije bilo samo gušenje revolucije. Pokazat ću vam kartu na sljedećem slajdu, odnosno slikokazu, i vidjet ćete da to stvarno nije bilo, da je to bilo puno, puno više od samo gušenja revolucije. Hrvatska banska vojska ušla je krajem kolovoza 1948. u Rijeku i pripojila je u Hrvatskoj. Ponavljamo još jednom, ima puno stvari koje ste ljudi možda zaboravili, pa vam ja ponavljam. U ovom razdoblju Rijeka ne pripada hrvatskim zemljama, već je dio takozvanog Ugarskog primorja. Kolovoz 1948. Ban Jelačić dolazi i pripaja Rijeku Hrvatskoj. Kasnije, Austro-Ugarskom nagodbom 1867. Rijeka će postati jako, jako vruća i upitačna tema oko koje se nikako neće moći dogovoriti. Vjerojatno ste čuli za pojam riječka krpica. E pa, njome će zapravo Rijeka ponovno postati dio Ugarske. Takozvani, još što je bitnije, neće biti dio Hrvatske, nego će biti takozvani odvojen dio od Hrvatske, corpus separatum, odvojeno tijelo od Hrvatske.
Ban Jelačić je na poziv cara navijestio 7. rujna 1848. rat Ugarskoj vladi. Jelačić je zapovjedao 3. i 4. pozivom, uglavnom sastavljenim od postrojbi iz Vojne krajine. Najbolje krajiške jedinice u to vrijeme nalazile su se na prostoru Sjeverne Italije pod zapovjedništvom Radeckoga, valjda. Šta se događalo u Italiji u to vrijeme? Znamo, 48. proljeće naroda, borba za talijansko ujedinjenje. Za početak imamo veliku, veliku pobunu u Milanu. A kao druga stvar, od 48. do 49. vodio se, znamo, prvi rat za talijansko ujedinjenje. Druga dva će biti nešto kasnije, 59. i 66. ali o njima ćemo pričati u nekom sljedećem videu. Ja se nadam što prije u videu o talijanskom ujedinjenju. Jelačić je sa svojim postrojbama 11. rujna 1848. prešao Drabu kod Varaždina, te Međimurje je vraćeno Banskoj Hrvatskoj. Nakon prelaska Drave izvijestio je carske zastave te ratovao u ime cara protiv Mađarske revolucije. Zanimljivost jedna ovakva. Znači, kad je osvajao Međimurje, ratovao je pod hrvatskom trobojnicom, koja se zapravo ovdje među prvim putem i pojavljuje. Kada prelazi današnju mađarsku granicu, kada prelazi rijeku Dravu, odnosno ne Dravu nego Muru, ispričavam se, kad pređe Muru, on miče hrvatske zastave, hrvatsku trobojnicu, stavlja carsku žuto-crnu zastavu i zapravo u Mađarskoj se cijelo vrijeme bori pod carskom zastavom. Zašto? Pokazuje lojalnost caru. Ali, svejedno, oktroiranim ustavom, spominjali smo ga u zadnjem videu, 49. godine, jedna od stvari, ukinuta je hrvatska trobojnica. Odjednom, totalna pomutnja. Zašto od svih je ukinuta hrvatska trobojnica? Pa, zato što se mislilo da se pod njome borilo za neku u hrvatskoj revoluciji. Ali kao što mi pričamo cijeli ovaj video, u Hrvatskoj nije bilo nikakvih revolucija. Dapače, pod hrvatskom trobojnicom se borilo kako bi se zaustavila revolucija u Mađarskoj. To je jedna zanimljivost. Istovremeno je Bečki dvor zaratio s Mađarima jer je veliko mađarski pokret ugrožavao opstojnost Habsburgske monarhije. Josip Jelačić imenovan je za jednog od zapovjednika carske vojske koja je ratovala u Ugarskoj. Jelačić je u listopadu 48. sudjelovao u gušenju ustanka u Beču. Nakon toga se ponovno vratio na vojno djelovanje u Ugarskoj. Novim vladarem je postao Franjo Josip I. On je Josipa Jelačića, koji je bio po volji i narodnjacima i vladaru, imenovao za upravitelja, odnosno namjesnika rijeke Dalmacije. Istovremeno je Jelačić bio zapovjednik u Banskoj Hrvatskoj, te vojni zapovjednik Hrvatsko-slavonske vojne krajine. Sve je djelovalo kao da su pod Jelačićevom vlašću bile ujedinjene sve hrvatske zemlje, osim Istre, premda je političko-upravna podjela postojala i dalje. U redu. Na lijevoj slici imate tu sliku, znači kada Jelačić sa svojom vojskom 11. rujna 1848. prelazi preko Drave i ulazi u Mađarsko Međimurje i pripaja ga Hrvatskoj. Ovdje imate takozvanu, kao što sam već bio spominjao, Jelačićevu Hrvatsku. Razmotrit ćemo sada malo sliku. Ista je karta kao i ona prije, samo malo drugačija. Odnosno, ista je, ali je drugi izvor. Da vidimo šta je sve uopće spadalo u Jelačićevu Hrvatsku. Za početak imamo Bansku Hrvatsku. Varaždinska županija, Križevačka, Zagrebačka. Zatim imamo Slavoniju, Virovitička, Požeška i Srijemska županija. Pa onda imamo Dalmaciju s Bokom Kotarskom, koja danas nije dio Hrvatske, već Crne Gore. Zatim imamo Međimurje, sad smo ga spominjali, rijeku, malo prije smo ga spominjali. Onda imamo vojnu krajinu, a pazite do kud je vojna krajina išla. Ovdje je Ilok, ovdje je današnja granica Hrvatske i Srbije. Hrvatska se povijesno općenito protezala sve do Zemuna. Zemun je danas beogradsko predgrađe.
Znači, ono što je dio Novog Beograda. To vam je kao da je povijesno Bosna išla do Novog Zagreba. Da je Novi Zagreb povijesno bio dio Bosne. E pa tako je Hrvatska povijesno išla do Zemuna, znači do Beograda. Također, ono što je zanimljivo je zapravo da će to biti tako sve do Drugog svjetskog rata. Čak i za vrijeme prve Jugoslavije, kada će država biti podijeljena na 9 okruga, Zemun će, jedna će od tih, ne znam točno sad koji okrug, mislim da, ne želim vas lagat, pa neću niti reći koji okrug, ali jedan od okruga će ići sve do Zemuna. Tako da zapravo, i općenito, i pričali smo već bili, da je Beograd uvijek bio sjeverna, na samoj sjevernoj granici, to je bila sjeverna granica Srbije, sve ovo ostalo je bila uvijek Habsburgska monarhija. Tako da i ovdje, mi zapravo imamo Vojvodinu Srpsku. A ova karta, ovo je karta koju sam vam zapravo želio pokazati i koja zapravo dokazuje da se ne radi o jednostavnom gušenju revolucije u Mađarskoj, u Budimpešti, već se radi o pravom pravcatom ratu. Idemo pogledati šta se događa. Jelačić sa svojim vojskama kreće, prelazi Dravu, prelazi Muru. Tu, kad pređe tu granicu, današnje Mađarske i Hrvatske, miče hrvatske zastave, hrvatsku trojbenicu, podiže carsku crveno-crnu, žuto-crnu zastavu, kao što smo bili govorili. Sve do od tad, on se bori, ide, guši revolucije za pravo ratu, znači to je pravi pravcati rat, i onda najvažnija bitka kod Pakozda. Bitka kod Pakozda je, kažem, najvažnija bitka rata s Mađarima. Ono što i zapravo ima dva različita završetka, ovisno kako pitate koga. Ako pitate Mađara, Mađari će vam reći da, ajmo prvo s Hrvatima, mi Hrvati ćemo reći da Ban Jelačić kada je došao do Pakozda, pobjeđivo je, i onda dobiva poruku od cara da treba doći u Beč i ugasiti revoluciju. Ban Jelačić je služio caru, nije služio Hrvatskoj, nego služio caru, i on napušta bitku, nema pobjednika, on se ne povlači. Nije da se povuko, da je izgubio, nego on na poziv cara odlazi u Beč, guši tamo revoluciju. Ako pitate Mađare, Mađari će vam reći da je Ban Jelačić bio poražen i da je zapravo se povuko u Beč i usput ugasio revoluciju. Mi Hrvati kažemo ne, njega su pozvali, on je tamo otišao. Ono što je zanimljivo je da je Mađarska revolucionarna vojska, koja je ratovala kod Pakozda, onda otišla u Budimpeštu, obnovila se i onda je krenula pri pomoći ovoj vojsci, odnosno revolucionarima u Beču. Dok su oni došli na pola puta, već je revolucija u Beču bila ugašena, imate sigurno sliku na internetu, bila je i na školskom natjecanju ove godine za treće razrede, kako Ban Jelačić ulazi i guši revoluciju u Beču. Nakon što je to napravio, vraća se gušiti revoluciju u Mađarskoj i na pola puta susreće tu revolucionarnu mađarsku vojsku koja je išla pri pomoći revolucionarima u Beču i pobjeđuje je. I onda, u siječanj, početkom siječnja 1849. Ban Jelačić ulazi u Budim i u Peštu i konačno otprilike guši revoluciju. Revoluciji tu nije bio kraj u Mađarskoj, mi znamo da će revolucija biti ugašena tek kasnije kada zapravo dolaze Rusi uz pomoć ruske vojske. Kapitulacija mađarske vojske, bitno za napomenuti, je bila 13. kolovoza 49. kod Vilagosa. Nakon što je završila, što su završile te revolucije u Habsburgskoj monarhiji, pa uključujući u Hrvatskoj revolucionarna zbivanja koja su se događala, zapravo događa se nešto grozno za nas Hrvate, o tom smo već bili pričali. Dolazi
nametnuti, odnosno oktroirani ustav. Ožujak 49. Franjo Josip I. kaže, evo vam, ovo je za sve narode Habsburgske monarhije, ovo je novi ustav. U povisi ćete često čuti da se kaže Hrvatima za nagradu, Mađarima za kaznu. Zašto? Jer se smatra da su Hrvati bili na strani carstva, što i jesmo bili, tu nema jesmo ili nismo, bili smo na strani carstva. Pa je onda nama taj oktroirani ustav bio kao za nagradu, jer smo ostali vjerni caru. Mađarima, njihovom revolucijom, koji su se zapravo protivili carstvu, je to bilo za kaznu. I onda, nakon toga, mi znamo, naravno, započinje razdoblje neapsolutizma, novog apsolutizma, također zvano Bachov apsolutizma, prema ovoj osobi na desno, Aleksander von Bach, ministar unutarnjih poslova, koji će postati glavna politička persona, figura, utjelovljenje tog neapsolutizma. Ono što je bitno za napomenuti je vezano uz Bana Jelačića i za time ćemo završiti za danas. Je li Ban Jelačić bio proturevolucionaran? Ne. Ne. Ako pogledamo to na nekoj mikroskopskoj razini, pa uzmemo samo to da je gasio revoluciju Mađarskoj. Zašto je on gasio revoluciju u Mađarskoj? Pa zato što se revolucija u Mađarskoj borila upravo protiv svega onog za što se zalagala revolucija u Hrvatskoj, za koju se on borio i koju je on podržavao. A usput se borio i za carstvo kako bi pokazao ponovnu lojalnost Hrvata caru i u nadi da će car shvatiti, pa nisu ti Hrvati tako loši, evo vam trojedna kraljevina. Nažalost, to se nikad nije dogodilo. I onda ispada kao da Ban Jelačić niš konkretno nije napravio za Hrvatsku revoluciju, pa se to niti ne spominje, nego se samo spominje da je gasio revoluciju u Mađarskoj i da je zato bio proturevolucionaran. A ako gledamo iz tog aspekta, je, bio je protiv revolucije u Mađarskoj samo zato što se revolucija u Mađarskoj protivila apsolutno svemu za što se zalagala Hrvatska, a Hrvatska revolucionarna zbivanja je podržavao. I time ćemo završiti za danas. Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prolazimo kroz povijest Hrvatske od revolucija 1848. na 49. do Austro-Ugarske nagodbe 1867. Znači, to je otprilike nekih 20 godina u kojem mi zapravo imamo dva vrlo važna razdoblja. Prvo je razdoblje bez ustava, odnosno postoji, kao postoji ustav, ali on je zapravo nepostojeći. Što nam to znači? Od 51. pratimo razdoblje neoapsolutizma. Apsolutizam više manje nikad ne vežemo uz ustav. A nakon toga, od 61. pa nadalje, mi pratimo obnovu ustavnog stanja i dapače, pratit ćemo rad Hrvatskog sabora, najvažnijeg prema mnogima saziva Hrvatskog sabora, onog iz 1861. godine. Pa možemo započeti. Za početak, razdoblje neoapsolutizma. Nakon slamanja Mađarske revolucije, car i kralj Franjo Josip I. zakonskim je rješenjima nastojao osnažiti središnju vlast. Silvestarskim patentom počeo je 1851. razdoblje otvorenog apsolutizma, obilježeno centralizacijom i germanizacijom. Hrvatske zemlje podređene su Bečkom dvoru i time odvojene od Ugarske. Umjesto banske vlade uvedeno je carevinsko kraljevsko namjesništvo, u čijoj su ovlasti bili unutarnji poslovi i gospodarstvo. Banska je čast zadržana, ali samo u formalnom smislu, bez stvarnih ovlasti. Teritorijalnim preustrojem ukinute su županije, a Hrvatsko je područje podijeljeno na 5 okruga. Apsolutizmom je ojačan proces germanizacije. Njemački jezik postaje službeni u svim državnim institucijama i u gimnazijama. Uvedena je cenzura tiska i pravo političkog udruživanja. Nositelji apsolutizma bili su činovnici, a zbog zelenih odora, koji su posjećali na odore mađarskih konjanika, nazivali su ih Bachovi husari.
U slučaju da niste pogledali jedan od prijašnjih videa na temu neoapsolutizma koji je zavladao 1851. Ovaj neoapsolutizam se još naziva Bachov apsolutizam. Znači neoapsolutizam znači novi apsolutizam, zato što više manje kroz cijelu svoju povijest Austro-Ugarska, odnosno Habsburška monarhija i dalje, je bila vrsta apsolutističke monarhije. Sad imamo neapsolutizam, novi apsolutizam, jer za vrijeme revolucije 48. mi jesmo vidjeli neku vrstu liberalizacije određenih aspekata, znamo, aspekata država. Znamo da je uveden u Mađarskoj su uvedeni ustavi liberalni, za koji će se Mađari još jako dugo vrijeme žaliti zato što je ukinut. Također, mi imamo od 1849. od ožujka 49. pa do 51. na snazi je također jedan ustav. To je onaj oktroirani ustav. Ako ne znate što znači oktroirani, sinonim je nametnuti. Znači, čim čujete tako nametnuti, to znači da on baš nije neki demokratskim putem. Nije se glasalo o njemu u nekom vrhovnom tijelu, ne. Franjo Josip, čovjek na desnoj slici, dolazi i kaže: od sad pa nadalje vrijedi ovaj ustav, nametnuo ga je. Znači nametnuti ustav, i još će postati par primjera kad ćemo mi koristiti oktroirani, ali samo da znate, oktroirani jednako nametnuti. Takvom politikom potpuno je ugašen politički život. Većina političara prekinula je svoje aktivnosti, a oni koji su se protivili carskoj politici bili su prisiljeni emigrirati. Znači ovdje vidimo nešto da mi nazivamo politički emigranti. Ljudi koji su, zato što se nisu slagali s određenom politikom, morali napustiti svoju državu. Kroz povijest ih je bilo tako. Često, zapravo, oni koji, makar ih se tad ih se više ubijalo, nego šta su morali samo emigrirati, ali to je jedan jako veliki problem i to vam samo govori o stupnju nedemokracije. Znači, ako ste vi niste slagali s nečijom politikom, vi niste bili dio te države. Čovjek na lijevoj slici je Aleksandar von Bach, barun, koji je u to vrijeme, u vrijeme neapsolutizma, bio ministar unutarnjih poslova i također se smatra zapravo glavnom osobom neapsolutizma, pa kažem, često se taj neapsolutizam još naziva i Bachov apsolutizam. A sada idemo na obnovu ustavnog stanja. Znači, ustavno stanje možete već i sami prepostaviti, ustav. Neuspješan rat u Italiji, teško financijsko stanje u državi i sve veće nezadovoljstvo naroda u monarhiji prisilili su cara Franju Josipa I. na obnovu ustavnog stanja. Car je u ožujku 1860. sazvao pojačano carevinsko vijeće koje je raspravljalo o prijedlogu konačnog uređenja monarhije. Prema zaključcima, monarhija se trebala urediti kao federacija. Jako, jako bitno. Što je federacija? Federacija vam je država u kojoj imate više manjih državica. Primjeri federacije danas. Najpoznatije Sjedinjene Američke Države. To je federacija sačinjena od 50 saveznih država. Primjer jedne europske federacije je Njemačka. Službeni naziv je, to je Savezna Republika Njemačka. Ona se sastoji od tih manjih saveznih republika i od tud zapravo, na primjer, njihova nogometna liga se zove Bundesliga. Bundesi, to su te savezne državice. Znači, monarhija se trebala urediti kao federacija sa središnjim parlamentom i zemaljskim zakonodavnim tijelima. U radu vijeća sudjelovali su i predstavnici iz hrvatskih zemalja, a to su bili Ambros, Vranšićani, ispričavam se ako sam možda krivo, a vjerojatno jesam krivo pročitao njegovo ime, kažu tu Hrvat, ali možete, odnosno oni su samo bili iz hrvatskih zemalja, ali prezime vam govori da on nije bio Hrvat, već Mađar, Josip Juraj Strossmayer i Frano Borelli. Vranšićani i Strossmayer zauzimali su se za sjedinjenje Dalmacije s Hrvatskom, čemu se protivio dalmatinski predstavnik Borelli. Rasprave iz Beča snažno su odjeknule u Dalmaciji, gdje se ponovno počela buditi hrvatska nacionalna svijest. Znači, ovo vam je otprilike 1860. godina, 12 godina
nakon šta je, nakon što su bile revolucije i nakon što se zapravo i dio koji je bio najtiši u svim tim revolucijama je zapravo bio Dalmacija. Jednostavno nisu bili toliko zainteresirano, što ima naravno i smisla. Znamo da je revoluciju, ja nikad to ne volim nazvati revoluciju, već revolucionarna zbivanja ili tako nešto. U Hrvatskoj je to vodio Ban Jelačić. Ban Jelačić nije silazio na jug. On je bio Banska Hrvatska, Slavonija, tamo je ratovo, tamo se borio, tamo je podizao ustanke, šta god. Tako da, zato vam je to. Bečka vlada bila je protiv sjedinjenja jer se bojala jačanja Hrvatske i Ugarske na štetu Austrije. U međuvremenu car je na mjesto hrvatskog bana postavio Josipa Šokčevića koji je dobio odobrenje da uvede hrvatski jezik u urede u Hrvatskoj. Na temelju zaključka carevinskog vijeća car je donio listopadsku diplomu kojom je u Hrvatskoj i Ugarskoj vraćen ustav. Za cijelu monarhiju uveden je zajednički parlament, Reichsrat, a svaka je zemlja dobila svoj sabor kao zakonodavno tijelo. O ovom smo pričali u videu o neapsolutizmu i obnovi ustavnog stanja u Austro-Ugarskoj monarhiji, ne znam, i odnosno vjerojatno o nagodbi. Vrlo, vrlo važan dokument, listopadska diploma, smatra se da je to... Da sve što se nakon ovog trenutka događa, da nije bilo listopadske diplome, da se nastavilo sa neapsolutizmom, odnosno Bachovim apsolutizmom, da stvari ne bi bile takve kakve jesu. Jer sad ćete vidjeti šta će se dalje događati. Znači, 60. mi imamo listopadsku diplomu i mi to kažemo vraća se ustavno stanje. Ustavno stanje vam automatski znači obnova sabora. Sabori su mjesta gdje se određuje lokalna politika. Za vrijeme neapsolutizma vi niste imali jedno mjesto u kojem su sjedili svi predstavnici tog područja i mogli raspravljati, donositi takve odluke i dogovoriti se zajedničku politiku, službenu zajedničku politiku. Jedno je to što se oni nađu na kavi pa raspravljaju. Ne. Kad vi imate sabor, to onda omogućuje da se najviši političari iz svih tih država, u ovom slučaju hrvatskih zemalja, sastanu i odrede kakva će biti hrvatska politika. I o tome ćemo upravo i u ovom današnjem videu raspravljati. Znači, listopadska diploma, vrlo, vrlo važan dokument. Takav zakon izazvao je nezadovoljstvo centralističkih krugova u Beču, pa je car već početkom 1861. donio novi zakon, veljački patent, kojim je smanjio ovlasti zemaljskih sabora. Novi zakon znatno je ojačao ulogu središnje vlasti, čime je napuštena ideja federalizacije. Carevinsko vijeće ustrojeno je kao dvodomni parlament i postalo je zakonodavno tijelo za cijelu monarhiju. Prema novom zakonu 1861. bit će sazvani Hrvatski sabor sa sjedištem u Zagrebu, Dalmatinski sabor sa središtem u Zadru, te prvi put Istarski sabor koji je zasjedao u Poreču. Ok. Lijeva slika, Josip Juraj Strossmayer, desna slika, Ambroz Vranšićani. Mi ćemo se u današnjem videu posvetiti najvažnijim od ta tri sabora, a to je Hrvatski sabor 1861. Vidjet ćete, spominjat ćemo što je bilo prije sabora, malo prije sabora, ta Banska konferencija je jako, jako bitna. Također, same stvari koje su se odredile na Hrvatskom saboru 61. I onda ćemo pogledati političku situaciju. Znamo da smo u prošlom videu spominjali dvije stranke. U videu o Hrvatskom narodnom preporodu polako smo počeli raspravljati o nekoj vrsti parlamentarizma u Hrvatskoj. Imamo dvije glavne stranke. Prvo je Vugerska stranka koja se zalagala za uniju s Mađarskom. Znači, Vugerska, Mađarska, Ugarska stranka, a druga, njihovi glavni protivnici i ono za što je bila većina Hrvata, koji su bili takvi obrazovani, kakvi jesu, je bila zapravo za hrvatsku samostalnost. Odnosno, ne za samu hrvatsku samostalnost, već kako ko. Znači, sad ćemo pričati o Hrvatskom saboru 1861. Novo političko ustrojstvo omogućilo je obnovu rada Hrvatskog sabora.
Ban Josip Šokčević je nakon donošenja listopadske diplome sazvao bansku konferenciju u čijem je radu sudjelovalo 55 uglednika. Konferencija od vladara zatražila ujedinjenje Dalmacije i tri Istarska kotara s Hrvatskom i Slavonijom, osnutak Hrvatske dvorske kancelarije neovisne u Ugarskoj, sudjelovanje predstavnika Vojne krajine u radu sabora te donošenje uredbe o obnovi rada županija. Kralj je zahtjeve djelomice prihvatio. Osnovan je Hrvatski dvorski dikasteri kao hrvatsko predstavništvo pri Bečkom dvoru. Obnovljen je rad županija i dopušten ulazak predstavnika Vojne krajine u sabor. Osnovni zahtjev kojim se tražilo ujedinjenje hrvatskih zemalja naravno da je odbijen. Novi saziv Hrvatskog sabora, ok, vrlo važna banska konferencija, znači ove tu sa strelicama, to su njihovi zahtjevi. Znači ujedinjenje Dalmacije, Istre, Hrvatske i Slavonije, znači povijesno ujedinjenje, odnosno ujedinjenje povijesnih hrvatskih zemalja, kad kažemo hrvatske zemlje, mislimo Dalmacija, Istra, Hrvatska, Slavonija. Sudjelovanje predstavnika Vojne krajine u radu sabora, isto jako legitimna tema za razgovor. Zašto? Pa Vojna krajina, iako to je bila tampon zona između Habsburgske monarhije i Osmanskog carstva, u kojoj su bili stranci, strani vojnici, naravno, ali i dalje je ona bila vrlo naseljena Hrvatima. Zašto? Pa to je hrvatska zemlja. Naravno, da bi onda i ti Hrvati trebali biti na neki način predstavljeni. I obnova rada županija. To ćete vidjeti, to je uvijek jako škatljivo pitanje i često će se ukidati, mijenjati te županije, ali znači, dobili smo hrvatski dvorski dikasteri, nismo dobili ujedinjenje, ali sudjelovanje predsjednika Vojne krajine i obnova rada županija, to smo dobili. Josip Šokčević, jako bitna osoba, znači hrvatski ban. Ovdje imate na izvoru listopadsku diplomu, malo sam ju fulo trebala biti na ovom slajdu, ali nebitno. Listopadska diploma, pa ako si neko želi pročitati, imaju, rekao sam, jako bitan dokument. I sad konačno prelazimo na Hrvatski sabor 1861. Novi saziv Hrvatskog sabora počeo s radom 15. travnja 1861. godine. Glavne teme zasjedanja bile su uređenje položaja Hrvatske u Habsburgskoj monarhiji i određenje odnosa prema Austriji i Ugarskoj. Rasprava u saboru pokazala je razlike u mišljenjima i rezultirala stvaranjem političkih stranaka koje će biti nositelji hrvatske politike u sljedećim desetljećima. Tri zastupnika predstavljala su osnovna stajališta kojima bi odredili položaj Hrvatske države. Ivan Mažuranić predložio je čvrsti državno-pravni savez s Ugarskom uz uvjet da Ugarska prizna pravo na hrvatsku cjelovitost i samostalnost. Mirko Bogović podupro je očuvanje čvrstih veza s Ugarskom bez ikakvih uvjeta, a Eugen Kvaternik zauzimao se za načelo personalne unije i hrvatsku neovisnost. Prihvaćanjem članka 42. sabor je postavio polazišnu osnovu za određivanje položaja Hrvatske u monarhiji. Dosta ovako različitih tema. Znači, najbitnije datum, 15. travanj 61. vrlo važan dan. Glavna tema, koji je zapravo bio zadatak sabora, to je odrediti položaj Hrvatske unutar monarhije. Znači, kakav će biti državnopravni odnos s Austrijom, a kakav će biti s Ugarskom. I sad imate tri stajališta. Mažuranić, i još ćemo na sljedećem slikokazu ćemo prolaziti kroz stranke, pa ćete vidjeti kako su različite stranke gledale na te teme. Znači, Ivan Mažuranić, on želi savez s Ugarskom, ali s pravom na hrvatsku cjelovitost i neovisnost. Zatim Mirko Bogović, bezuvjetni savez s Ugarskom, Eugen Kvaternik, personalna unija i hrvatska neovisnost. I najvažnije što nam preostaje za spomenuti je zakonski članak 42 Hrvatskog sabora 61. Jako bitno, a ovo je to. Pročitajte ga. Pročitajte ga, jako bitan. A kad ste njega pročitali, onda ga usporedite s ovim dokumentom. Možda se ne sjećate ovog dokumenta, možda se sjećate. Zahtijevanja naroda hrvatskog, odnosno samo zahtijevanja naroda, kako koja literatura ga zove. To je bio dokument koji smo spominjali za vrijeme revolucija 48. na 49. Prvi malo izostavite,
izostavite. To da ban Jelačić bude ban, ok, odnosno da Josip Jelačić postane ban, taj izostavite. Ali, kao što možete vidjeti, ovo ima 30 točaka ovaj dokument. Kao što možete vidjeti, ima nekih koji su onako jako, jako bitne i koje se onda mogu vidjeti otkud inspiracija za zakonski članak. Zahtijevanja naroda stvarno jesu bilo što je narod htio. A narod je htio ujedinjenje. Ne vidim točno di se sad ovdje nalazi, možda ovdje nema, ali jedan od tih zahtjeva je bio stvarno i ujedinjenje. Možda to ovaj drugi. Ne znam. Uglavnom, nebitno. Zahtijevanja naroda, jako bitan dokument. Evo, naša narodna nezavisnost. I onda to malo usporedite s ovime šta se tu spominje u tom zakonskom članku, a zakonski članak se stvarno smatra kao polazišna osnova, odnosno točka neka, otkud onda se određuje položaj Hrvatske unutar same monarhije. I sad za kraj nam ostaju političke stranke, znači imamo 4 stranke, dvije, odnosno jednu smo već spominjali, to je Narodna stranka, Vugarska stranka preimenovala se u Unionističku stranku, odnosno ne znam je se preimenovala ili je to možda neka druga stranka, ali uglavnom zalažu se za istu stvar, Unija s Mađarskom, ali sad ćemo ih proći. Rad sabora 1861. podijelio zastupnike u pogledima na način rješavanja hrvatskog državnopravnog položaja. Zbog razlike u mišljenjima nastale su političke stranke. Na tradicijama hrvatskog narodnog preporoda osnovana je Narodna stranka koju su predvodili biskup Bosansko-Srijemski, Josip Juraj Strossmayer i Franjo Rački. Zauzimali su se za čvrste veze s Ugarskom uz poštovanje uvjeta iz članka 42. Sljedeći ilirsko nasljeđe nastavili su razvijeti ideju jugoslavenstva. Biskup Strossmayer vodio je rješenje hrvatskog pitanja u ostvarenju politike austroslavenizma, odnosno federalizacije monarhije u kojoj bi slavenski narodi bili ravnopravni sa Austrijancima i Mađarima. O tome smo također pričali, znači ovo vam je jedan tipični primjer trijalizma. Kad god kažemo mi trijalizam, to vam jako ovisi koga ćete pitati. Čiji trijalizam? Imate različite vrste. Imate austroslavizam, imate jugoslavenstvo. Znači to su sve neke vrste trijalizma. Imate samo hrvatski trijalizam. Trijalizam 3. Ko će biti treći konstitucionalni narod uz Austrijance, odnosno Njemce i Mađare? Austroslavenizam kaže svi slavenski narodi u monarhiji bi se trebali ujediniti, postati treći konstitucionalni narod. Jugoslavenstvo kaže, pa samo južni Slaveni bi trebali. I onda imate hrvatski trijalizam koji nije bio toliko zastupljen, ali dalje naravno postojali su ljudi koji su vjerovali, a to da bi samo Hrvati trebali. A naravno onda kad vas i pitaju za jugoslavenstvo kao oblik trijalizma, neki će vam reći, da, ok, to bi sve trebali biti južni Slaveni, i oni bi svi trebali biti, a onda imate neke koji će vam reći, da, južni Slaveni, odnosno oni bi se trebali okupiti oko Hrvata. Oko Hrvata. Tako da, treba biti oprezan. Takve će se ideje poslije razviti u politički koncept trijalizma, prema kojem bi Slaveni postali treći konstitutivni narod u monarhiji i dobili pravo da osnuju vlastitu federalnu jedinicu. Poslije je Strossmayer sve više isticao panslavizam, politiku koja bi povezala sve slavenske narode, na kraju se okrenuo jugoslavenstvu, ideji o stvaranju federacije južnoslavenskih naroda. Izdvajanjem skupine narodnjaka koji su predvodili Ivan Mažuranić, evo ga tu dole, Josip Šokšević, vidjeli smo ga na prethodnim slikokazima, i Juraj Haulik. Juraj Haulik 1852. postaje prvi zagrebački nadbiskup. Znači, duh je 1094. ili ko je već, postao prvi biskup zagrebački, a 1851. Juraj Haulik postaje prvi nadbiskup zagrebački. I prvi nadbiskup je na ovom prostoru općenito.
1863. osnovana je samostalna narodna stranka. Ona je zagovarala sklapanje sporazuma o uređenju odnosa s Austrijom prije nego što takav sporazum postignu Mađari. Smatrali su da samo u sporazumu s Austrijom Hrvatska može ostvariti teritorijalnu cjelovitost i financijsku samostalnost. Za bezuvjetnu uniju s Ugarskom, a protiv čvrstih veza s Austrijom, zauzimala se unionistička stranka. Vođe stranke bili su bivši lirac Mirko Bogović, grof Julije Janković i baron Levin Rauch. Ovo vam je Levin Rauch, a ovo je Mirko Bogović. Iako su bili za jedinstvo zemalja Ugarske krune, nisu se potpuno odricali ideje o hrvatskoj posebnosti i cjelovitosti. Surađivali su s narodnom strankom kao protivnicima povezivanja s Austrijom. Levin Rauch, jako, jako važna politička osoba, kasnije, reći ću vam sad već, će postati hrvatski ban. Biće 20 godina, od 1883. do 1903. godine. Pa ja bih rekao možda uz Mažuranića i bana Jelačića, naš najpoznatiji ban. A to koliko je bio naš, nije baš surađivo s Hrvatima. Za vrijeme njega su vam bile konstantno protumađarske demonstracije. Konstantno. Zašto? Jer je bio unionist. Zato je postavljen za bana. Ali o tome ćemo vjerojatno u nekom od sljedećih videa koji nam dolaze. Potpuno nov politički koncept na zasjedanju sabora 1861. predstavio je Eugen Kvaternik. U svom je govoru predložio stvaranje cjelovite hrvatske države koja bi s ostalim zemljama u Habsburgskoj monarhiji imala samo neke zajedničke poslove. Njegov su prijedlog prihvatili Ante Starčević i Petar Vrdoljak, ili Vrdoljak, ovisno kako zovete, čime su potaknuli osnutak Stranke prava. Ante Starčević zauzimao se za stvaranje samostalne hrvatske države temeljene na hrvatskom državnom pravu. Protivio se ideji jugoslavenstva i panslavizma, a suprotstavio se i velikosrpskim idejama Vuka Karadžića. Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prolazimo kroz hrvatsko-ugarsku nagodbu i narodni preporod u Dalmaciji i Istri. Kao što vidite, današnja zapravo glavna tema je hrvatsko-ugarska nagodba, jedan od najvažnijih dokumenata koji su bilježili hrvatsku povijest u drugoj polovici 19. stoljeća. Nakon toga osvrnut ćemo se i na narodni preporod u Dalmaciji i Istri, budući da je on dosta kasnio, a u nekim dijelovima, odnosno u Dalmaciji i Istri, počeo se tek konkretno razvijati nakon što je vraćeno parlamentarno, odnosno ustavno stanje 1861. U zadnjem videu smo pričali o toj godini, o Hrvatskom saboru, o zakonskom članku 42, te o političkim strankama, a danas ćemo pogledati kako je sve to oblikovalo povijest. U sljedećem videu koji nas čeka, pričat ćemo o hrvatskoj političkoj borbi protiv hegemonizacije, germanizacije i onog glavnog protiv mađarizacije. Tako da ovo su tri vrlo važna videa u kojima mi pratimo politički razvoj Hrvatske u sklopu Austro-Ugarske, odnosno prvo Habsburgske monarhije, a sada Austro-Ugarske monarhije. Pa možemo krenuti. Za početak, hrvatsko-ugarska nagodba, naša glavna današnja tema. Poraz u ratu protiv Pruske izazvao je nove nemire u Habsburgskoj monarhiji. Financijska kriza i stalna borba naroda za nacionalnu emancipaciju prisilili su cara Franju Josipa I. da odustane od centralističkog načina vladavine. Bečki dvor ipak nije bio spreman priznati ravnopravnost svih naroda i uspostaviti federaciju. O federaciji smo već nekoliko puta pričali, ja uvijek volim navesti dva primjera federacije jer onda mislim da je ljudima odmah jasnije što je federacija. Prvi primjer, evo jedan europski primjer, Njemačka. Njemačka je savezna država, to je federacija saveznih državica, a valjda svima poznati primjer je Sjedinjene Američke Države. To je federacija saveznih američkih država. Znači, jasno vam je, federacija, imate manje države i vlasti centra, odnosno u slučaju Amerike,
Vlast je centralizirana u Washingtonu, slično kao što je u Njemačkoj centralizirana u Berlinu i slično kao što je za vrijeme Jugoslavije, druge Jugoslavije. Mi kad danas kažemo Jugoslavija, mi mislimo uglavnom na onaj period SFRJ, Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Federativna vlast je također bila centralizirana u Beogradu, iako je to bilo sastavljeno od 6 republika i 2 samostalne, odnosno da, autonomne pokrajine. U redu. Preustroj monarhije vidjeli su u sporazumu s Mađarima, koji su prema Austrijancima bili najjači nacionalna zajednica u državi. Austro-Ugarskom nagodbom 1867. godine uspostavljen je dvojni ustroj monarhije koja je podijeljena na dva dijela, austrijski, odnosno taj dio još nazivamo Cislajtanija, i ugarski Translajtanija. Bile su to dvije posebne države povezane osobom vladara koji se posebno krunio kao austrijski car i kao ugarski kralj. Svaka zemlja imala je svoj parlament i vladu, a o zajedničkim poslovima odlučivalo je Ujedinjeno ministarsko vijeće s trima ministarstava, vojske, financija i vanjskih poslova. Znači, sada ćemo, budući da smo mi ovo zapravo već radili u videu o Austro-Ugarskoj nagodbi, koji predlažem da pogledate, budući da se zapravo sada samo nadovezujemo, odnosno sada pratimo situaciju u Hrvatskoj za vrijeme svega toga, pa je ovo samo mali suma sumarum da ponovimo što smo to mi spominjali bili. Znači, austrijski car i ugarski kralj je zapravo ista osoba, budući da niko u teoriji nije, odnosno imali smo Karla koji je naslijedio Franju Josipa, ali za većinu monarhije imali smo samo jednog austrijskog cara i ugarskog kralja, a to je bio Franjo Josip. E, pa on vam je, znači u Austriji je bio, bio je car, u Ugarskoj je bio kralj. Stvaranje dvojne monarhije zadalo je udarac hrvatskim težnjama za uspostavom hrvatske teritorijalne cjelovitosti i političke posebnosti. Austro-Ugarskom nagodbom hrvatske su zemlje podijeljene između Austrije i Ugarske, a dvori od Hrvatskog sabora tražio da državno-pravni položaj Hrvatske riješi u dogovoru sa Mađarima. Samo mali podsjetnik, kada smo zadnji put pričali o hrvatskim strankama, onda smo spomenuli 4 stranke. Prva, jedna od najvećih zapravo, Narodna stranka, i samo da se malo još podsjetimo za što su se oni zalagali. Pa oni su se zalagali za ipak neke čvrste veze sa Ugarskom i njihova kao temeljna točka je bila taj saborski članak, članak 42. sabora 1861. godine. Zatim smo imali samostalnu Narodnu stranku koja je, iako je ona bila sa čvrste veze s Ugarskom, vidjet ćemo da ona neće biti zadovoljna hrvatsko-ugarskom nagodbom, jer je ona tražila potpisivanje austrijsko-hrvatske, odnosno hrvatsko-austrijske nagodbe, i to prije nego što bi Mađari uspjeli potpisati neku nagodbu s Ugarskom. Nažalost, to se nije dogodilo. Ne samo to, nego Hrvatska nikad nije potpisala nikakvu nagodbu s Austrijom, već i još ne samo to, nego je onda još potpisala i nagodbu sa Ugarskom. Tako da njima to nije odgovaralo. Stranci koje ovo jako odgovaralo je bila unionistička stranka, zato što su oni viđali hrvatsko-ugarsku nagodbu, koju ćemo sada pričati zapravo, kao još čvrste veze, još čvršće veze između Ugarske i Hrvatske. Jer naravno, nakon potpisivanja Austro-Ugarske nagodbe, postojala je neka opasnost, što barem su tako Mađari to viđali, nekog slučaja u kojem bi se možda i ostali narodi mogli pobuniti i dobiti svoja neka prava. Tako da i njima je u cilju bilo zapravo da, ako već moramo biti u monarhiji i ne možemo biti glavni, onda da barem budemo drugi glavni. Uz Austriju neka bude Mađarska, a ne da nas bude troje, Austrija, Ugarska i Hrvati. Znači, njima je zapravo i to odgovaralo. I zadnja, naravno, stranka koja je ovo uopće, nikako im se nije svidjelo, njima se ništa ne sviđa što se trenutno događa u Hrvatskoj, odnosno u Austro-Ugarskoj monarhiji, a to je Stranka prava,
Petar Vrdoljak, Eugen Kvaternik i Ante Starčević. U redu. Na prosvjede Hrvata protiv dualističkog ustroja Dvor je reagirao raspuštanjem sabora i prisiljivanjem bana Josipa Šokčevića da preda ostavku. Za namjesnika banske časti postavljen je unionist Levin Rauch. Promjenom izbornog zakona, kojim je povećan broj virilista, a smanjen broj izbornih zastupnika, u saboru je uspostavljena unionistička većina. Tako su bili stvoreni uvjeti za postizanje hrvatsko-mađarskog sporazuma. Pregovore s Mađarima vodilo je izaslanstvo na čelu s Banom Rauchom, u čijem su sastavu bili samo pripadnici unionističke stranke. U zadnjem videu, kada smo zapravo spominjali neke poznate osobe unionističke stranke, spomenuli smo i Levina Raucha, i to naravno 61. godine, kao što možete vidjeti, otprilike nekih 7 godina prije nego što je on postao ban. Jako omrežena osoba u hrvatskoj politici, tadašnjoj, danas ne više, ali je, ljudi ga stvarno nisu voljeli jer je bio unionist, bio je Mađaron, tako da nije bio popularan tu kod nas. Postignuti sporazum koji odredio položaj Hrvatske u dvojnoj monarhiji prihvaćen je 24. srpnja 1868. i poznat je kao Hrvatsko-Ugarska nagodba. Prema uzoru na Austro-Ugarsku nagodbu određeni su zajednički poslovi i oni o kojima će svaka zemlja autonomno odlučivati. Hrvatska je tako postala jedina od svih zemalja u monarhiji koja se nagodila s jednom od vladajućih država. Znači, to je jako, jako veliki uspjeh hrvatske, ajmo reći tak, diplomacije, odnosno hrvatske politike, političke scene, koja je uspjela dokazati da Hrvatska ima jako, jako važan položaj u monarhiji. E sad, kao što možete vidjeti sa karte, nije sve bilo tako bajno. Odnosno, pogotovo nakon ove Austro-Ugarske nagodbe, o tom smo pričali u videu o toj temi, Hrvatska, sve hrvatske zemlje, a kad se kažu hrvatske zemlje, misli se na 4 hrvatske zemlje, to su Hrvatska, odnosno Banska Hrvatska, Slavonija, Dalmacija i Istra. Dalmacija i Istra, kao što možete vidjeti, su pripale austrijskom dijelu monarhije, a Hrvatska i Slavonija su pripale ugarskom dijelu. Tako da mi imamo državu koja zapravo nije niti cijela spojena kao jedna, i to će biti jako, jako veliki problem. Da ne spominjem da su i dijelovi Hrvatske, i to jako, jako veliki dijelovi i Hrvatske i Slavonije, sve do 1881. godine, do banovanja Ivana Mažuranića, bili dio Vojne Krajine. A dijelovi Vojne Krajine, o tom smo bili pričali u zadnjem videu, do 1861. nisu niti imali nikakva prava. Znači, to je tek kasnije bilo uređeno. Na desnoj slici imate Levina Raucha. E sad, dolazimo do posljedica nagodbe. Ovu sliku možda neki od vas odmah prepoznaju. Jako, jako poznata slika, a sad ćemo sve prokomentirati. Hrvatska javnost nije bila zadovoljna postignutom nagodbom. Hrvatska je dalje bila podređena ugarskoj vladi i financijski ovisila Ugarskoj. Iako se jamčila hrvatska cjelovitost, hrvatske zemlje nisu ujedinjene, a i Rijeka je izravno povezana s ugarskom državom. A, zaboravio sam nešto pročitati, budući da iz nekog razloga to u ovom udžbeniku školske knjige ne smatraju kao nekom glavnom temom, a to je riječka krpica, već je navedeno samo tu ispod, ono, jako sitnim slovima. Prema hrvatskom tekstu članka 66. nagodbe, status Rijeke ostaje neriješen, znači to ćemo se dogovoriti kasnije. Hrvatski sabor prihvatio tekst nagodbe, a Ugarski sabor prihvatio ga je uz dodatak da grad Rijeka s Kotarom pripada izravno Ugarskoj. Tako izmijenjeni tekst ušao je u mađarski izvornik, a na hrvatski su tekst u Hrvatskoj dvorskoj kancelariji u Beču jednostavno nalijepili cedulju s novim tekstom, takozvana riječka krpica. Hrvatski sabor prihvatio je tu bitnu promjenu, a kralj je ozakonio mađarski izvornik nagodbe. Jako, jako kontroverzno. Kao što možete vidjeti, originalno o tome se trebalo raspravljati kasnije, uz nadu da se neće ići prema tome. Povijesno, Rijeka je uvijek varirala između tri naroda, između malo Mađara jedno vrijeme,
između Hrvata i Talijana. Tako da, jako, jako teška situacija. Rekao bi da je u Rijeci situacija bila kompliciranija nego u cijeloj Istri. Jer u Istri su samo bili Hrvati i Talijani. Bilo je jako teško, ali mislim da je u Rijeci bilo još gore. Zašto? Kad kažem da je jedno vrijeme Rijeka bila Mađarska, pa evo to vam je upravo to. Znači, od 1868. do 1918. je zapravo Rijeka bila Mađarska. Također, i jedno vrijeme prije toga, sjećamo se Mađarsko primorje, odnosno Ugarsko primorje. Tako da, dosta, dosta komplicirana situacija. Oprostite. Na izborima za Sabor 1871. godine, znači 10 godina nakon Sabora 61., ponovno je pobjedila Narodna stranka, no Ugarska je vlada onemogućila sazivanje i početak rada Sabora. Narodna stranka tada je objavila rujanski manifest kojim je upozorila na nezakonitost nagodbe. Zbog toga je dokumenta Sabor bio ponovno raspušten. I sada ćemo pratiti zapravo jedan jako, jako čest događaj koji će se puno puta ponavljati, imat ćemo osjećaj kao da dobivamo deja vu svaki put kad čujemo o njemu, a to je zapravo da svaki put kad je hrvatska javnost bila nezadovoljna nečime, a Hrvati su više manje, ajmo reći, dobrih 75% vremena imali većinu u Hrvatskom saboru, bilo je naravno trenutaka kada nisu imali, odnosno kada su pro-ugarske stranke, nazvat ćemo ih tako, kao što je na primjer bila unionistička stranka, imale većinu. Kada nisu imale većinu, kada je narod bio nezadovoljan, onda bi stranka koja je bila, ajmo tako reći, pro-hrvatska, odnosno anti-ugarska, bi napisala neki dokument, izrazila nezadovoljstvo, u ovom konkretnom slučaju to je rujanski manifest, i budući da je Ban više manje uvijek bio neki unionist, kao što je sad Levin Rauch, pa je jedno vrijeme, ok, Ivan Mažuranić, čas izuzetcima, nije bio unionist, ali onda ćemo 20 godina imati Kujana Hedervarija, da vi znate koliko je 20 godina biti na vlasti. Znači, to je koda danas imamo vladu koja je imala 5 mandata. To je jako, jako dugo razdoblje. I uglavnom, kada bi takva jedna stranka napisala neki dokument ili napravila nešto što se Banu više manje nije svidjelo, Sabor bi bio raspušten, išli bi se u nove izbore u nadi da će se na neki način doći do unionističke, odnosno promađarske većine. Najradikalniji oblik otpora novoustrojenom načinu vladavine na radikalni oblik otpora novoustrojenoj većini načinu vladanja odlučio se Eugen Kvaternik. On je sa skupinom istomišljenika 7. listopada 1871. podignuo bunu blizu mjesta Rakovice pokraj Slunja u tadašnjoj vojnoj krajini. Ustanici su osnovali Hrvatsku narodnu vladu i izdali propis u kojem su, među ostalim, pozvali na oslobođenje naroda ispod švapsko-mađarskog gospodarstva. Kvaternikov pothvat nije bio dobro pripremljen i buna je vojnom intervencijom brzo ugušena, a vođe stranke su ubijeni. Nakon gušenja bune, zabranjen je rad stranke prava, a njezini su pripadnici pristaše izloženi progonima. Iako je Rakovička buna završila potpunim neuspjehom, upozorila je na smisao Kvaternikove politike. On je smatrao da se hrvatska sloboda i neovisnost može ostvariti samo oružanom borbom. Na ljevoj slici imate jednu od najpoznatijih slika, ako se ne varam, Oton Ivković, tako je, Oton Ivković, Rakovička pogibija, odnosno smrt Eugena Kvaternika. A na desnoj slici imate samog Eugena Kvaternika. I sad idemo, malo se ponovno vraćamo unazad i pričamo o narodnom preporodu u Dalmaciji, a onda ćemo i u Istri. Ideje hrvatskog narodnog preporoda u Dalmaciji su se počele širiti još 40. godina 19. stoljeća, ali nisu potpuno zaživjele. Obrazovani ljudi slabo su znali hrvatski jezik, a državna je politika nametanja talijanskog nastojala spriječiti povezivanje Dalmacije i ostalih hrvatskih zemalja. Tijekom revolucija 1848. Ban Josip Jelačić bio je proglašen gubernatorom Dalmacije, čime se stekao dojam da su se hrvatske zemlje ujedinile. No nakon gušenja revolucije i uvođenja apsolutizma, nacionalni pokret u Dalmaciji postupno se ugasio.
Nakon obnove ustavnog stanja, počelo je razdoblje novog političkog ustroja u Habsburgskoj monarhiji. U skladu s veljačkim patentom, sve povijesne zemlje i kraljevine dobile su svoje sabore iz kojih su slale zastupnike u carevinsko vijeće. To je ono o čem smo pričali, znači Hrvatski sabor, Dalmatinski sabor i Istarski sabor. Tako je 1861. osnovan Dalmatinski sabor sa sjedištem u Zadru. U pokrajini Dalmaciji bila je ustrojena i zemaljska vlada, kao tijelo izvršne vlasti, koje u Hrvatskom saboru političke i stranačke podjele bile su povezane s nacionalnim pitanjem. Osnutak Narodne stranke u Dalmaciji započeo je obnovu Hrvatskog nacionalnog pokreta. Vođe stranke bili su Miho Klaić i Mihovil Pavlinović, koji su se u svojim političkom djelovanju zauzimali za ujedinjenje Dalmacije s Hrvatskom. Narodna stranka ipak nije imala većinu u Dalmatinskom saboru. Na izborima 1861. godine pobijedila je Autonomaška stranka, koja je željela osigurati autonomiju Dalmacije i spriječiti njezino ujedinjenje s Hrvatskom. Okupljala je Talijane i talijanizirane Hrvate, te se zauzimala za očuvanje talijanskog jezika u službenoj uporabi. Na lijevoj slici imate Mihu Klaića, a na desnoj slici Mihovila Pavlinovića. I sad dolazimo do jednog slajda, odnosno slikokaza, koji se zapravo samo nastavlja na ovo. A mislim da je ovo odličan primjer, ovaj slikokaz je odličan primjer kako je zapravo slab bio narodni preporod u Dalmaciji. Budući da sam ga morao podijeliti na dva, jednako tako bi izgledao, ako ne još i gore, drugi slajd za narodni preporod u Istri. Izuzetno slabo, jako, jako slabo. Naravno, ne smijemo zaboraviti da ipak, kao što sam i bio napomenuo, 40. godina stvarno preporod je postojao u Dalmaciji. Zadnji put smo, odnosno kad smo pričali o Hrvatskom narodnom preporodu, pa smo spomenuli da je 1844. Ante Kuzmanić osnovao, odnosno pokrenuo časopis Zora Dalmatinska. U Zori Dalmatinsku izlazi jedna od najpoznatijih budnica Petra Preradovića, Zora puca biće dana. Ali, ipak, sada pričamo o jednom drugom valu narodnog preporoda koji je započeo tih 60. godina, pogotovo nakon što je uspostavljen sabor, gdje se u Dalmaciju vratio taj parlamentarizam, ustavnost. I nije to bilo onako kako su si vjerojatno političari koji su bili za ujedinjenje sa hrvatskim zemljama zamišljali. Znači, stvarno, mislim da vam ovaj slikokaz pokazuje kako je bilo pravo stanje. Znači, ovdje nema niti jednog konkretnog lijepog pisanog izvora da vam ga stavim, neka slika koja prikazuje narodni preporod. Znači, da imam samo ovako jedan slikokaz o narodnom preporodu u Hrvatskoj, odnosno u Banskoj Hrvatskoj, ajmo je tako nazvat, pa bi vam stavio odmah Vlahobukovac, da ono, svi znate sliku. Ovdje jednostavno nema toga. U buđenju hrvatske nacionalne svijesti veliku ulogu imala Matica Dalmatinska, osnovana 1862. godine, koja je tiskala i pokretala glasila u preporodnom duhu. Iste godine osnivaju se narodne čitaonice, a pokrenute su i prve preporodne novine Il Nacionale, tiskane na talijanskom jeziku naravno. Tek od 1876. List se tiskao isključivo na hrvatskom jeziku pod nazivom Narodni list. Znači, to vam je 40 godina nakon šta zapravo je u Hrvatskoj, u Banskoj Hrvatskoj, narodni preporod bio u punom jeku. Znači, 35. 36. se smatra, neki ju smatraju za godinu u kojom počinje, naravno znamo Ljudevit Gaj, Danica Ilirska, Ilirske novine, Narodne novine kasnije, tako da, eto, jako, jako kasno. Preporod Dalmaciji teko je sporo i postupno. Većina intelektualaca, državnih službenika i posjednika govorila je, bez obzira na nacionalno podrijeklo, isključivo talijanski. Hrvatski je bio jezik siromašnih pučana, seljaka i težaka, koji su velikim dijelom bili nepismeni. Krajem 60. i početkom 70. godina 19. stoljeća Narodna stranka počinje pobjeđivati na lokalnim izborima u nekoliko dalmatinskih općina i gradova. Tome su pridonijele i međunarodne okolnosti, odnosno rat koji 1866. Austrija vodila protiv Pruske i Italije.
Talijanske pretenzije prema austrijskom teritoriju slabile su položaj autonomaša, koji su morali pokazati odanost caru i monarhiji. Pobjedom preporoda može se smatrati odluka Dalmatinskog sabora 1883. godine, kojom je hrvatski jezik proglašen službenim u upravi i školstvu u cijeloj Dalmaciji. Još jednom naglašavam, ovo je 40 godina, odnosno ajde nešto manje, a zaključimo 40 godina nakon što je hrvatski jezik proglašen službenim u Hrvatskoj. A sad prelazimo na jedan ovako ljepši slajd, ajde, a to je narodni preporod u Istri. Godine 1861. utemeljen je i Istarski sabor sa sjedištem u Poreču. Znači, spominjem još jednom, dopušteno je uvođenje zemaljskih sabora, u Hrvatskoj su to bila tri sabora, Hrvatski u Zagrebu, Dalmatinski u Zadru i Istarski u Poreču. Nacionalna struktura u Istri bila je vrlo složena. Ako se mislili da je u Dalmaciji komplicirano, u Istri je bilo još gore. Većinsko hrvatsko stanovništvo živjelo je pretežito ruralnoj unutrašnjosti, a izborni zakoni davali su prednost gradskom stanovništvu na zapadnoj obali. Najvećim su dijelom to bili Talijani ili talijanizirano stanovništvo. Zato je službeni jezik u saboru i upravi bio talijanski. Hrvatske preporodne ideje počele su se širiti nakon obnove ustavnog stanja u monarhiji. Znači, mi zapravo uopće nikakve preporodne ideje niti ne pratimo onih 30. i 40. godina, nego tek 20 godina kasnije, odnosno 20 do 30 godina kasnije, ovisno od kada gledamo, 61. godine, tek od tada. Najvažnija osoba bio je porečko-pulski biskup Juraj Dobrila. Naravno, znamo svi Juraja Dobrilu, sa bivših 10 hrvatskih kuna, još dok smo njih koristili. Znači, ako nikad niste znali ko je osoba na 10 kuna, Juraj Dobrila na 5 kuna, na 10 kuna, na 20 kuna, Bani Jelačić. On je 1870. godine sudjelovao u pokretanju prvog preporodnog glasila Naša sloga. Prije toga počele su se otvarati narodne čitaonice, a prva je osnovana u Kastvu 1866. Hrvatske interese u Istarskom saboru uglavnom su zastupali pripadnici pravaške mladeži, od kojih su se isticali Vjekoslav Špinčić i Matko Laginja. Matko Laginja je jako, jako važan hrvatski političar koji je bio rijet u Istarskom saboru, a sad ćemo čuti zašto. U svojim zastupničkim govorima zauzimali su se za uvođenje hrvatskog jezika u školama i upravi. Matko Laginja prvi je zastupnik koji je u Istarskom saboru pokušao održati govor na hrvatskom jeziku, ali u tome su ga prekinuli talijanski zastupnici. Matko Laginja, koji je po zanimanju bio odvjetnik, bio jedan od vođa preporodnog pokreta u Istri. Prihvatio politički program Ante Sarčevića i zajedno s pravašima Vjekoslavom Špinčićem i Matkom Mandićem zauzimao se za interese Hrvata u Istri. Bio je na čelu zadružnog pokreta, kojim je osnovao mnogo kreditnih zadruga Posuilnica. Znači, kao što sam rekao, vrlo, vrlo važna i utjecajna osoba, slika desno je Matko Laginja, slika lijevo je Juraj Dobrila. I time smo mi zapravo došli do kraja današnjeg videa. Jedno jako interesantno razdoblje, što se tiče ovih preporoda, možete vidjeti da su slabi, da nisu baš bili pretjerano efikasni, ono. Pobjedom, ajde, ipak se smatra ta 1883. kad je u samo Dalmaciji, znači ne u Istri, samo u Dalmaciji proglašen hrvatski jezik nekih 40 godina nakon što je to bilo proglašeno u hrvatskim. Kasnili su, jako su kasnili i zato neće niti biti moguće ujedinjenje, jer dok su u Hrvatskoj 30. i 40. godina sanjali ujedinjenje s ostalima, toga jednostavno nije bilo u Dalmaciji i Istri. Ne u toj mjeri. Naravno, s vremenom je počeo i taj narodni preporod u Dalmaciji i Istri, ali možda je već bilo prekasno. Mislim, je bilo prekasno, zato što se za vrijeme Austro-Ugarske monarhije ujedinjenje hrvatskih zemalja neće dogoditi. Kažem, time smo došli do kraja današnjeg videa. U sljedećem videu pričamo o političkoj borbi protiv mađarizacije, hegemonizacije i germanizacije. A do tad, doviđenja.
Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prolazimo kroz hrvatski nacionalni pokret na početku 20. stoljeća. Ovo je osobno jedna od meni najdražih tema u koju bi volio uložiti puno, puno više vremena i predstaviti vam ju u puno veću dubinu i širinu nego ovo što ćemo mi danas obraditi. Danas ćemo na jedan jako, jako brzi način proći 20 i nešto sitno ekstremno teških godina hrvatske političke borbe protiv mađarizacije, germanizacije, hegemonizacije, apsolutno svega. Mi to u povijesti nazivamo hrvatski nacionalni pokret na početku 20. stoljeća, jer bilo je puno hrvatskih nacionalnih pokreta, preporoda, bilo ih je jako, jako puno, a ove nazivamo hrvatski nacionalni pokret. I naravno ovisi o literaturi. Moja glavna literatura za danas je udžbenik od školske knjige i ja sam jako, jako razočaran, jer jako puno stvari fali. Inače, do sad sam obrađivao uvijek po meridijanima, ali sam odlučio da meridijani možda idu malo previše u dubinu, tako da od sad pa nadalje ćemo prolaziti po školskoj knjizi, a onda kada završimo sa svime, ja bih se jako volio vratiti i ponovno, što se tiče hrvatske povijesti, to obraditi na jednu pravu razinu kakvu hrvatska povijest i zaslužuje. Tako da ne gubimo vrijeme, jako, jako puno preskačemo. Zadnji put smo pričali zapravo o hrvatsko-ugarskoj nagodbi koja se dogodila 1867. godine i sad, kao što ćete vidjeti, odmah započinjemo sa razdobljem mađarizacije, odnosno sa Banom Kuenom Hedervarijem. Također ćete vidjeti da sam dodao ovu kao lentu vremena, to je da vama bude lakše da znate da trenutno ovaj slikokaz prikazuje banovanje dva hrvatska bana, Dragutina Kuena Hedervarija i Teodora Pejačevića. Također su vam napisane godine u kojima su oni banovali. Jedan veliki problem kod školske knjige je da se preskače to razdoblje od nekih 15 godina. Iz nekog razloga ja ne znam zašto, pretpostavljam zato što je smješano to u neku drugu lekciju, vjerojatno o društvu i kulturi, ali preskače se banovanje Ivana Mažuranića, tako da ja ću vam sada dati samo jedan kratki mali pregled, znači prije nego što je ban postao grof Kuen Hedervari, hrvatski ban je bio Ivan Mažuranić, kao što možete čuti u imenu, Ivan Mažuranić je bio Hrvat, za razliku od Dragutina, iako je Dragutinon, njegovo zapravo ime je Karoli Kuen Hedervari, ovisno koga pitate. Znači, i od 1873. do 1880. imamo Ivana Mažuranića. To razdoblje je razdoblje modernizacije Hrvatske i Slavonije, dvije regije kojima je on zapravo banovao, i iznimno važna godina, ja bih rekao i najvažnije, je bila 1874. U Zagrebu je svečano otvoreno sveučilište, počeo izlaziti Radnički prijatelj, osnovana je sportska organizacija Hrvatski Sokol, Matica postaje službeno Matica Hrvatska i Agušeno je postao urednik Vijenca. Ali iznimno, iznimno jedna važna godina. Također 75. donesen je zakon o pravu izbora i slobodi. Franjo I. Vidjet ćete, odnosno nećete vidjeti, ali u jednom od videa ćete vidjeti što se zapravo sve događa za vrijeme banovanja Ivana Mažuranića. Jako, jako važno, jako važno zapravo razdoblje. Jedna od najvažnijih godina uopće u povijesti, 1878. završen je Rusko-Turski rat, Berlinski kongres, mir u San Stefanu, pravo na aneksiju Bosne, jako, jako puno stvari se događa. I u jednom od videa, ja se nadam stvarno da ću snimiti taj video, a vjerojatno hoću, nekad malo kasnije, gdje ćemo se zapravo malo više posvetiti njegovu banovanju
vidjet ćete koji su sve bili stavovi Ivana Mažuranića o svim tim tema. Uglavnom, njegovo banovanje mi nazivamo modernizacijom civilne Hrvatske. Nakon toga od 80. do 83. imamo banovanje grofa Ladislava Pejačevića. Pejačevići nisu bili baš neki prevelike ljubitelji Hrvata, ali ono, ako bi imali neke tri kategorije hrvatskih banova, dobri hrvatski banovi, srednji hrvatski banovi, loši hrvatski banovi, ovako bi išao, znači Ivan Mažuranić bi bio dobar ban, Ladislav Pejačević bi bio, okej, ništa posebno, i onda od 1883. do 1903. godine, znači 20 godina, 20 godina je Dragutin, odnosno Karoli Kuan Hedrvari, bio hrvatski ban, i ja bi njega osobno smjestio u treću kategoriju, loši hrvatski banovi. Za početak, lik stvarno nije niti bio zapravo Hrvat, ako bismo tako mogli reći. I sad krećemo s konačno s prezentacijom, razdoblje mađarizacije, odnosno banovanje bana Kuena Hedrvarija. Sustavno kršenje hrvatsko-ugarske nagodbe, kojim je ugarska vlada nastojala uvesti mađarski jezik u javne ustanove u Hrvatskoj, izazvalo je veliko nezadovoljstvo. Kad je ravnatelj financija u Hrvatskoj Antal David, 1883. naredio da se na zgradu financijske uprave u Zagrebu postave dvojezični natpisi na hrvatskom i na mađarskom jeziku, spontano su buknuli veliki prosvjedi. Nemiri su se ubrzo proširila na druge gradove, a prvi put i na hrvatsko selo. Vrlo, vrlo važno, znači da vidimo da i hrvatsko selo u ovom razdoblju se zapravo politički razvija. I vidjet ćemo ko će to prvi prepoznati i kako će to zapravo onda, a to što će se sad dogoditi će vam oblikovati političku povijest još nekih sljedećih 50 godina, dobrih 50 godina. Zato je Bečki dvor prvo uveo izvanredno stanje, a zatim je za hrvatskog bana postavljen mađarski velikaš iz Nuštra, grof Karoli Kuan Hedrvari, čija je zadaća bila smiriti stanje u Hrvatskoj. Njegova je politika bila provedba nagodbe u skladu s mađarskim interesima, a to je podupirao i car Franjo Josip I, koji dualizam u monarhiji smatrao jamcem stabilnosti. Kako bi osigurao prevlast u saboru, Hedrvar je promijenio izborni zakon i odredio vrlo visok izborni cenzus, tako da je samo 2% stanovništva imalo izborna prava. Naravno, ko je bio tih, ko je činio većinu u tih 2%, naravno riječ je o bogatim Mađarima. Narodna stranka u to je vrijeme počela zastupati unionističku politiku, a njezini su članovi nagrađeni promaknućem. Zato su tu stranku suvremenici nazvali Kuenova služavka. Znači, ne samo da imate unioniste, koja je zapravo bila mađarska stranka, odnosno koja je bila Kuenova stranka, nego sad možemo vidjeti da i Narodna stranka polako zapravo se približava tim nekim idejama. I zato nam je tu vrlo, vrlo bitno ono o čemu smo pričali prije dva videa, kada smo pričali o saboru 1861. I tada smo spominjali političke stranke, još bitnije spomenuli smo da Narodna stranka više nije ujedinjena, već da dolazi do raskola u njoj i da imamo Narodnu stranku i Samostalnu narodnu stranku. U Samostalnoj narodnoj stranci su bili Ivan Mažuranić, Josip Šokčević, Juraj Haulik. Tri vrlo, vrlo važne persone, Mažuranić i Šokčević hrvatski banovi, Haulik zagrebački nadbiskup, ne biskup, nadbiskup. Od 1852. godine zagrebačka biskupija postaje prva hrvatska nadbiskupija. Vrlo, vrlo važno. Također unionistička stranka i stranka prava. Znači to su bile tad te četiri glavne stranke. E, sada ćemo vidjeti kako se Narodna stranka polako približava u nekim pogledima unionističkoj stranci, a da će neke druge stranke zapravo početi nositi te hrvatske ideje. Sukobe Hrvata i Srba Hedrvar je poticao, dajući Srbima povlastice kako bi spriječio njihovu suradnju s hrvatskom oporbom. Srpski su političari ušli u Narodnu stranku koja je podupirala režim, pa su ih zvali Kuenovi Srbi. Hrvatsku oporbu predstavljali su pripadnici Stranke prava i Neovisne narodne stranke. Znači, točno te dvije stranke koje smo i sad bili spominjali, vrlo, vrlo Neovisna ili Samostalna narodna stranka. Prije nego što krenemo, samo bih vam volio pokazati zadnji slikokaz, a ovo sam ja bio slikao iz jedne od mojih najdražih knjiga koju vam, ako volite
političku povijest, ako je to nešto što vas zanima. Osobno vam predlažem da pročitate knjigu, a ako vas stvarno zanima, možda ste i čuli ili ste pročitali, a to je od Josipa Horvata, Politička povijest Hrvatske. Jako, jako dobra, dolazi u dva dijela. Prvi dio knjige vam govori zapravo od razvoja ilirizma, znači 1830. godine, pa sve do ujedinjenja, odnosno do nastanka prve Jugoslavije, znači 1918. A druga vam knjiga govori od 1918. pa sve do 1929. godine. Uglavnom, ovo je schematski prikaz iz prve knjige. Kao što možete vidjeti, to nije niti iz te knjige, nego je to iz jedne druge knjige, Povijest hrvatskog naroda, nebitno. Ali, ako se mene pita, ovo je jako, jako dobar prikaz i predlažem ovo si negdje isprintajte, zalijepite, napišite si ako se bavite povišću, ako idete na natjecanje, ako je ovo samo nešto što vas zanima ili vam treba za školu. Osobno vam predlažem da si ovo negdje isprintate, jer je jako, jako korisno i jako, jako dobro. Kao što možete vidjeti, imamo nekoliko stranaka. Prva stranka u Hrvatskoj Slavoniji su vam unionisti i narodnjaci. To smo zapravo već bili. Znači, to je Narodno ustavna stranka, odnosno unionisti, i Narodno liberalna stranka, narodnjaci. U jednom trenutku Samostalna narodna stranka, ok, pa postaje Narodna stranka, i onda imamo Neovisna narodna stranka, odnosno može i bez ovog D, Neovisna. Kao što vidite, Narodna stranka prestaje postojati 1906. godine, a Neovisna, nadimak joj obzoraši, i često će vam zapravo te stranke imati neke nadimke, vam se nazivaju prema tome kako im se novine zovu ili neke poznate osobe. Uglavnom, mi smo trenutno ovdje. Znači, imamo Neovisnu narodnu stranku, imamo Srpsku narodnu, Samostalnu stranku, imamo Stranku prava. I sad ćemo malo vidjeti što se događa s tim strankama, ali polako. Nakon izbornih neuspjeha 1892. godine, te dvije stranke ulaze u koaliciju s političkim ciljem da ostvare ujedinjenje Hrvatske unutar Habsburške monarhije. No, zbog izbornih zakona, koalicija nije postigla dobre izborne rezultate. Vraćam se, znači, kao što možemo vidjeti, Stranka prava, odnosno, nažalost, na ovom schematskom prikazu još toga nema, ali možete vidjeti da će oni često zapravo ulaziti. Ok. Kada je 1895. I sad zapravo dolazimo do jednog od glavnih događaja koje vam je vjerojatno svima dobro poznat, slika u sredini. Aha, osoba na desno je Hedervari, znači zloglasni ban. Slika u sredini svima dobro poznata. Kada je 1895. godine izgrađena zgrada Hrvatskog narodnog kazališta, na proslavu otvorenja bio je pozvani sam car, koji se treba uvjeriti da je proces pacifikacije Hrvatske dovršen. Što znači pacifikacija? Smirivanje. Hrvatska je pacificirana, više nema nikakve političke oporbe. Znači, to vam je to, gotovo. Hrvatska zapravo de facto više nije politički aktivna. Političke stranke koje su obilježile Hrvatski nacionalni pokret u drugoj polovici 19. stoljeća postupno su nestajale sa scene. To smo im vidjeli na onom zapravo. Da su se sve nekako podijelile ili jednostavno prestale sa radom. Uglavnom, te stare stranke više nema ih. Sada dolaze neke nove stranke. Dolazak Franje Josipa u Zagreb obilježili su mladi sveučilištarci koji su na Jelačićevu trgu spalili mađarsku zastavu kako bi upozorili vladara na protumađarsko raspoloženje. Jedan od organizatora akcije bio je Stjepan Radić, koji će nakon Prvog svjetskog rata postati vođa Hrvatskog nacionalnog pokreta. Zbog sudjelovanja u spaljivanju zastave, Radić je bio prisiljen otići na sud u Češku, i to je zapravo njemu još više samo koristilo, jer je tamo upoznao s idejama češkog političara Tomaša Masaryka. Masaryk, imate i Masarykovu ulicu danas, i zapravo često ljudi su čuli za Masaryka, a ne znaju ko je Masaryk. Masaryk će postati prvi predsjednik Čehoslovačke države. Masarykove ideje političkog liberalizma i njegovu misao o zajedničkoj borbi Slavena za promjenu njihovog položaja u monarhiji prihvatili su mnogi hrvatski studenti u Pragu.
Na temelju takvih ideja razvio se politički pokret Napredna omladina, koji će utjecati na novi politički naraštaj u hrvatskim zemljama. Kao što možete vidjeti, sad treba samo pronaći, ako ih možda ima, a mislim da nema, ima nacionalistička omladina, ali to nije to. Tako da, ok, vraćam se onda dalje, može. Protumađarske akcije hrvatskih studenata izazvala je raskol u stranci prava. Ante Starčević i Josip Frank osnovali su čistu stranku prava, čiji je politički cilj bio održati dobre veze s Bečkim dvorom i tako riješiti hrvatsko nacionalno pitanje. Nakon smrti Ante Starčevića, vodstvo stranke preuzeo Josip Frank, pa su njegovi pristaše nazvani Frankovci. E, to sam siguran da ima, to mora imati. Znači, kao što možete vidjeti, 1895. dolazi do raskola u stranci. I ona se dijeli na stranku prava, domovinaši. Domovinaši vam dolazi od njihovih novina, njihovog glasila, Dom, i još se dijele na čistu stranku prava, zvani Frankovci, prema Josipu Franku. Eto, znači tu vam dolazi do podjele što stranka prava od 1861. do 1895. I tu se dijeli. Sve započinje 1861. Znači zapravo sa Hrvatskim saborom. Ok. Može. Stranka prava se 1903. godine ujedinila s Neovisnom narodnom strankom koja je zastupala ideju jugoslavenstva u Hrvatsku stranku prava. Dio vodećih političara u Banskoj Hrvatskoj u to je vrijeme ideju hrvatske državnosti podredio ideji narodnog jedinstva. Nakon dva desetljeća vladavine, Kujan Hedervari povukao se s mjesta hrvatskog bana i postao je predsjednik Ugarske vlade. Njegova apsolutistička vladavina u Hrvatskoj izazvala je velike promjene u razvoju hrvatskog nacionalnog pokreta. Nove političke opcije vodit će hrvatsku nacionalnu politiku uoči Prvog svjetskog rata. I brzo idemo do tud. Znači, kao što možete vidjeti, Neovisna narodna stranka i Hrvatska stranka i Stranka prava prvo su bile u koaliciji od 1896. do 1903. A kao što smo i rekli, i to je koalirana opozicija, ok, kao koalicija, jasno mi je, opozicije, i one se dijele na Hrvatsku stranku prava, a evo nisam niti vidio, Napredna omladina tu je, 1897. i oni će se ujediniti s njima, i nastat će Hrvatska stranka prava, s tim da će se još neki dijeliti na Naprednu stranku i na Hrvatsku, doći ćemo zapravo do toga. Ok. Vidite, dosta komplicirano i drago mi je da postoji jedan ovakav graf. Proći ćemo sada još jednom kroz sve slike. Hrvatsko narodno kazalište, ovako jedan udaljeni pogled, Kujan Hedervari. Sad imate dvije slike. Prvo ćemo ovo brajit, ovo vam je sigurno u udžbeniku, ako koristite školsku knjigu onda je, ja ju tu upravo gledam, odnosno vidim ju. A druga slika vam je jedan malo interesantni prikaz ovog razdoblja. Ovdje je riječ o jednoj zapravo sretnoj slici, došao je car, svi smo sretni, mislim da je riječ o slici Vlahe Bukovca. Odlično. Sad idu redom. Tomaš Masaryk, Stjepan Radić, Josip Frank. Ok. I sad dolazimo do naše glavne teme. Sad smo prošli razdoblje mađarizacije. I to razdoblje mađarizacije, odnosno jedan jako čest naziv koji je meni odličan za to razdoblje, Kujenovština, nazvana po Kujenu Hedervariju. Kujenovština, odličan naziv. Kao što možete vidjeti dole po lenti, sad se bavimo samo razdobljem u koje je bio Teodor Pejačević. Iz nekog razloga u ovom udžbeniku to ne komentiraju, ali 1903. su se dogodile zadnje, baš ono velike protumađarske i mislim da su čak možda bile i protusrpske demonstracije, nakon kojih je zapravo Kujan Hedervari otišao. Na njegovo mjesto dolazi Teodor Pejačević.
Dvojica političara iz Dalmacije, Frano Supilo i Ante Trumbić, pokrenut će hrvatsku politiku u novom smjeru. Smatrajući Austriju glavnom zaprekom rješenju hrvatskog nacionalnog pitanja, a njemačku politiku širenja na istok, Drach nach Osten, opasnošću za sve Slavene, pokušali su dogovoriti suradnju s mađarskom oporbom te talijanskim i srpskim strankama u Hrvatskoj. Znači, pazite ovo. Hrvati, Srbi, Talijani i ugarska oporba. To se do sad nikad nije dogodilo. Jako, jako revolucionarno rješenje. Takav način političkog djelovanja nazvan je politika novog kursa. Riječkom rezolucijom iz 1905. predložen je način suradnje s mađarskom oporbom. Suradnju s mađarskom oporbom poduprli su i srpski zastupnici i predstavnici srpskih građanskih stranaka u Hrvatskoj potpisivanjem Zadarske rezolucije, isto 1905. nekih mjesec do dva kasnije. Njom su dali potporu sjedinjenju Dalmacije s Hrvatskom. I zapravo, konačno, 1905. mi vidimo jedno ujedinjenje. E, sad ćemo vidjeti ko se to sve i što se ujedinilo. S lijeve strane Frano Supilo, s desne strane Ante Trumbić. I za kraj, da vidimo. Na temelju Riječke i Zadarske rezolucije stvorena je nova politička opcija nazvana Hrvatsko-srpska koalicija. Jako, jako, jako bitno. Baš ono, ultra, ultra bitno. Ne mogu vam opisati koliko važna koalicija. Politički i povijesno. Znači, da vidimo koje su prema, prvo ću vam reći koje su stranke stvarno sve bile, kao što možete vidjeti. To su bile Srpska narodna radikalna stranka, Srpska narodna samostalna stranka, Hrvatska stranka prava, Napredna stranka i Socijaldemokratska stranka. Znači, tih pet stranaka su zapravo bile u Hrvatsko-srpskoj koaliciji. Vidjet ćete da se nisu, da nije se svima svidjelo u kojem je smjeru to sve išlo, tako da će vam se u ovom razdoblju događati neke promjene. Naprimjer, Hrvatska stranka prava će se još jednom podijeliti i zapravo će vam nastati Napredna stranka i Hrvatska pučka seljačka stranka, HPSS. HPSS, kao što i sami vjerojatno znate, Stjepan Radić. E, sad ćemo vidjeti. Znači, na temelju Riječke zadarske rezolucije stvorena je nova politička opcija nazvana Hrvatsko-srpska koalicija, u kojoj su najvažniju ulogu imale Hrvatska stranka prava, Hrvatska pučka napredna stranka i Hrvatska i Srpska samostalna stranka. Svoj su program temeljili na priznavanju hrvatsko-ugarske nagodbe i na uzajamnosti Hrvata i Srba. Godine 1906. koalicija koju je vodio Frano Supilo pobijedila je na izborima za Sabor. Suradnja s ugarskom oporbom nije uspjela jer je Mađarima odgovarao dvojni ustroj monarhije. Pripremajući aneksiju Bosne i Hercegovine, austrijska je vlast sudskim procesima i optužbama za veleizdaju izvela napad na hrvatsko-srpsku koaliciju. Ti veleizdajnički, to se stvarno naziva veleizdajnički proces. Jako, jako interesantno i definitivno jedan video mora biti samo o veleizdajničkim procesima. Ne znam jesi se sjećate kad smo pričali o Francuskoj, o Trećoj Francuskoj Republici, pričali smo bili o kapetanu Dreyfusu. Kapetan Dreyfus je bio židovskog podrijekla, njemu je namješteno, pa to je suđenje trajalo užasno dugo. Mislim da je tek 1900, da je krenulo 1890 i ne držite me za riječ, neke, mislim da je 6. i završilo 10 godina nakon. I suđenje jednom čovjeku. Na kraju je ispalo da je sve to jedna velika farsa, da su lažirani dokazi i sve, da je riječ o isključivo antisemitizmu, velikom, velikom antisemitizmu koje vlada u Francuskoj, tako da
i njega se optužilo za veleizdaju. U ovom razdoblju jako su česti ti veleizdajnički procesi, a dva veleizdaja, ja bi, mislim da, se, da možemo pričati o realno dva veleizdajnička procesa koja su obilježili hrvatsku političku povijest, od kojih bi ja volio najviše vam samo reći ovako da postoji Fridtjungov proces, suđenje, kako god. Malo istražite, a definitivno bi ja volio snimiti video, ali ajmo prvo mi proći cijeli treći razred, jer kasnimo, i proći četvrti razred, a to će ići puno brže, obećajem. A kad su jako zanimljive teme, pa se ja malo zapričam. Eto. Jedan od optuženih bio je Frano Supilo, koji se razočaran jer nije dobio potporu, povukao. Vodstvo u koaliciji preuzeo je Svetozar Pribičević. U školskoj knjizi je krivo napisano njegovo prezime, tako da pazite u slučaju da pišete ispit, da pišete natjecanje. Pogledajte na internetu i vidjet ćete da je on Svetozar Pribičević. Znači dva meka č, nema jedno meko č, odnosno tvrdo pa meko. Možda je to njegovo prezime na hrvatski način, ali on je zapravo Srbin koji živi u Hrvatskoj. Mislim da je iz Hrvatske Kostajnice čovjek, ali on je bio vođa Srba. Tako da, eto. On je hrvatsko pitanje podvrgnuo ideju jugoslavenskog unitarizma, čije nositelj trebala biti Srbija. I tu zapravo i najbolje se očituje što je zapravo on zagovarao. Riječku rezoluciju sudio Stjepan Radić, koji je rješenje hrvatskog nacionalnog pitanja vidio u preustroju monarhije i stvaranju Podunavske federacije. Stjepan Radić vam se zalagao za federalizam. Znači, on je bio jako, jako veliki priseša federalizma, smatrao je da monarhija čak i nije tako loša, jedino ako je ustroj monarhije dobar. Velik politički potencijal Radić je vidio u hrvatskom seljaštvu, najvećem dijelu hrvatskog naroda. Zbog siromaštva i neukosti, hrvatski su seljaci bili isključeni iz političkog života i nijedna politička stranka nije im se obraćala. Zbog toga su braća Radić, Antun i Stjepan pokrenuli novine Dom, koji su nastojali politički osvijestiti hrvatsko selo. Godine 1904. braća Radić utemeljila su Hrvatsku pučku seljačku stranku, čiji se program temeljio na hrvatskom narodnom jedinstvu u skladu s hrvatskim državnim i povijesnim pravom. Rješenje hrvatskog nacionalnog pitanja vidjeli su preustroju monarhije na federativnoj osnovi, a u socijalnom su se programu zauzimali za prosvjećenje i gospodarski razvoj, poneprije, naravno, hrvatskog sela. I zapravo, to je to. Ono što sam na početku videa rekao, kada smo pričali o tim, o razvoju protumađarskih demonstracija, i spomenuli smo da se oni pojavljuju na selu, i ja sam rekao da je to vrlo, vrlo značajno i da će baš radi, da će to, točno to selo obilježiti hrvatsku politiku sljedećih 50 godina. Mislio sam na ovih 30 godina, koliko, oko 25 godina još u Austro-Ugarskoj monarhiji i 25 godina u Prvoj Jugoslaviji, makar je trajalo kraće, znam, ali okej. Tako, pola-pola. Hrvatsko selo u zapravo Habsburgskoj monarhiji nema nikakvo pravo. Kao što ste mogli vidjeti, imovinski cenzus, odnosno birački cenzus, je bio jako, jako visok. Samo 2% građana je moglo uopće izaći na izbore. Naravno, to nije bilo hrvatsko selo. Kada je nastala Jugoslavija, jedina zapravo stranka koja se posvetila hrvatskom selju je bio HPSS, znači Hrvatska pučka seljačka stranka, i Stjepan Radić. Tako da će oni postati najjača hrvatska stranka kada dođe Jugoslavija i sveukupno četvrta stranka po jačini u Jugoslaviji. Samo hrvatsko selo vam je to bilo. Eto ga. I time smo došli do kraja današnjeg videa. Naravno, još jednom ostaje nam ovo na zadnjem slikokazu. Ja mislim da je jako, jako dobro prikazano i mislim da vam uvelike stvarno može pomoći. I evo ga, to je bilo to. 2,5 sata hrvatske povijesti u 19. stoljeću, odnosno povijesti Hrvatske u 19. stoljeću. Jedno vrlo turbulentno razdoblje, kao što ja uvijek volim reći, za našu povijest. Pogotovo zato što se u ovom razdoblju razvijaju one najvažnije ideje za
Hrvatsku državnu, za državu. Znači, razvijaju se ideje hrvatske državnosti kroz hrvatski narodni preporod, kroz revolucije 48. 42. zakonski članak Hrvatskog sabora 1861. Hrvatsko-ugarske nagodbe, Riječka krpica, zatim sve turbulencije koje smo prošli od 1883. pa sve do početka Prvog svjetskog rata, koje su obilježile banovanje Kuena Hedervarija, ali ne samo banovanje Kuena Hedervarija, već i komesarijat, o kojem uopće nismo pričali. Vjerojatno većina ljudi ne zna niti što je komesarijat, niti kada je bio. Kažem, ja bi jako volio ići u puno veće detalje i nadam se da ću jednom moć i sve ove teme ponovno obraditi. No, ovo je zapravo sve ono što ste vi prema nekakvim programima, uglavnom je ovo bio udžbenik školska knjiga, sve što školska knjiga zapravo traži od vas. Ja nisam najzadovoljniji sa školskom knjigom, ali ja ju nisam pisao, ja nisam niti profesor, tako da nije niti na meni da budem zadovoljan ili nezadovoljan. Kažem, možda su negdje izostavili neke stvari, možda su negdje malo i previše pisali o nekim stvarima, to je na njima. Na vama je da zapravo sve ovo znate, jer je ne samo da je vrlo važno, nego pretpostavljam da vam i treba za školu, a vama koji obožavate povijest, volite pogotovo političku povijest, a ovo je dosta o političkoj povijesti, evo vama, nadam da ste uživali, a i svi ostali naravno da ste uživali, i da ćemo se vidjeti u nekom sljedećem videu. Doviđenja.